Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radom naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, pratite intervju produkcije Balkan Info. Moje ime je Nemanja Oblaković, a naš današnji gost je nekadašnji član Torcide, a danas deklarisani i potvrđeni fotograf, čovek koji je pustolov i zbog koga će izmišljati nove kontinente samo da bi imao još nešto da otkrije. Velika mi je čast najaviti Juricu Galića Juku. Dobro nam došao. Pozdrav svim pratiteljima Balkan Infa. Tako otprilike to bi bilo nešto ukratko od mene. To je tek mali broj referenca. Pa je, krećemo i prema YouTube-u i krećemo, uvodite se jedne udruge koja se bavi istim stvarima, ta udruga De Mladići, to je ta priča istoimenita, stari, ja mu reći, prvo je bio, kako se kaže, šta je bilo prije, blog, probija blog De Mladići, onda je nastao portal Mladići, onda je na to ime nastalo kultno, na The Mladići. Tako smo nastali istoimena udruga koja se bavi udruga, kako bi se rekao, srpsko udruženje građana koje se bavi svime onim čime se ja bavim. Dakle, skupio sam 10-ak istomišljenika i upravo sad, evo kad sam u studiju, sad sam na jednoj turneji, gastroturneja koja je krenula od podcasta Inkubator u Zagrebu preko Banja Luke i priče gradske, gastronomske, preko Vojvodine, vojvođanske salaša, eto nas u Beogradu. Večeras Kadarlija i vraćamo se kući preko Bosne. Tako je jedna ekipa istomišljenika, isto fotografa, putnika, gurmana i tako. Mi ipak nećemo krenuti sa tvojim putovanjima, krenut ćemo od tvog dela karijere kada si bio na tribinama. Pa da. Sa koliko si godina prvi put kročio taj svet? Pa otac me s nekoliko godina vodio na utakmicu, pardon, nekoliko godina Hajduk, mislim da je igrao Željezničar ili tako nešto, jedna od prvih utakmica na novom stadionu Poljudskom, to su mi moja prva sjećanja, onda sa neki 13. godina prve utakmice, prva gostovanja i tako. Ljudi često kažu da sećaju prvog poljubca i prve ljubavi, a fudbalski navijači prvog odlaska na stadion. Da li je to zaista tako? Pa je, kažu ljudi, da li bi sad u ovom stanju svijesti, da li bi nešto mijenjao, da li bi iz početka, da li su ti uopće trebali nekakva policijska hapšenja, problemi, kući, na poslu, ovo, ono. Pa sigurno da mi nisu trebali ti problemi i kada bi vratio stvari unazad, vjerojatno bio prije simpatizer nego neki huligan ili nešto, ali bodrio bi svoj klub i smatram da je to dobro iskustvo i okej, ništa loše tu nisam naučio, eto, ako ne ništa, zavolio sam fotografiju i zavolio sam putovanja zahvaljujući tome. Dakle, kako si zavolio putovanja? Pa logično, kreneš na gostovanja, pratiš svoj voljeni klub po državi, van države naravno i onda poneseš sa sobom neki mali fotoaparatić, onaj Diot, takozvani, s kojim slikaješ ekipu i na kraj se dogodi jednog dana da taj aparatić upereš, ne znam, prema nekoj katedrali, prema nečemu šta nije navijačka samo priča, svidi ti se i eto, ono, zavoliš i fotografiju. Ode navijački život, okrene se i ti postaneš, ono, fotograf, putnik, putopisac, čije su slike izlazile i u National Geographicu i moram se pohvaliti da u udžbeniku zemljopisa, pardon, su neke moje slike će se biti sa udžbeniku, recimo za gimnaziju ili tako nešto, to je nova informacija koju sam dobio, tako da ono od jako loših đaka i navijača do fotografa čije se slike gledaju u udžbenicima đačkim. Rekao si jednom prilikom da bi tvoja učiteljica oživjela, da može ponovo umreti samo kad bi te vidjela šta si danas postao od nekadašnjeg učenika škole Bratstva i jedinstva. Pokojna moja nastavnica iz osnovne škole Bratstva i jedinstva, ona bi ponovo umrla kad bi vidjela da njen najgluplji đak definitivno po zalaganju danas piše nešto što učenici nove generacije čite. Dosta si otvoren po pitanju razgovora o svom životu koji je bio vezan za navijanje i za te sukobe. I ono što se meni svidjelo i što mi je upalo u oči jeste da si rekao kako si često išao samo da bi se tukao, da uopšte nisi znao niko igra. Pa to uvjetno rečeno tuka. Znaš, nikad nisam bio neki sadista koji je želio poniziti nekoga u nekom omjeru da nas puno, njih manje, neko slabiji, neki simpatizer. ljude obične, nešto. To su bili ljudi ravni nama u toj priči, u tom mentalitetu, dakle, ono, ako su oni huligani, mi smo huligani, nam se potući negdje, ali opet ne ubiti nekoga, ne usakatiti. Mi, ne znam, u Hrvatskoj, ponosan sam na to što, evo, do dan danas nije niko strada. Dakle, sve ti govori o intenzitetu, koliko je to ipak laganije za razliku od, nažalost, događaja na navijačkim tribinama Srbije. Tako da mi bi se potukli ovo ono i često sam dolazio kući, nisam znao s kim je Hajduk igra, ni koliko smo ostali, niti me zanima rezultat, niti ono, bila je bitna zabava, ekipa, ono, zezancija, to je bila osobina moje ljubavi prema klubu, ono, nikad nisam, vjerujem da ne postoji ta ekipa Hajduka, pa čak ni ona šampionska 70-ih, da sad zna svi 11 igrača napraviti. Jesi možda imao neku želju da pripadaš kolektivu kada si pristupao samoj navijačkoj grupi? Pa je, sigurno to. Našao sam se u tom navijačkom plemenu, kao većina te djece u tom Splitu. Kako sam već spominjao u više intervjua, ja sam bio dijete koje je bilo kao dijete zainteresirane za znanost, za puno stvari, sam bio znatiželjno dijete, bojemsko dijete, ja mu reći malo čudno dijete, jel? Ali došao je taj dan kad sam vidio ljude oni okrenuti Spitfire-icama, sa onim futbalerkama, kako vi kažete ili mi kako kažemo repima. I to je nama bilo wow, neka baklja se upali, njihove priče iz gostovanja protiv Veleža u Mostaru, protiv Zvezde na Marakani, jel? I to je nama bilo ono, ajme, i svi smo željeli biti oni i tako sam ja postao oni za par godina i neki su drugi gledali mene kao njih i to je bilo to su bile te kraje 80-ih, zlatna doba, to Torcide, to u vizualnom dijelu, to je bila ta renesansa navijačka. Šta se desilo na jednom gostovanju u Osijeku? Pa ako misliš na ono gostovanje gdje smo dobili batine, ubiše nas kohorta, ono od batina, tu smo nešto išli, glumili smo mangupe. Kohorta nekad bila, zvala se Torcida, Osijek, ok, su lege, super prema nama, ali znaš šta, mi Splićani imamo taj neki mentalitet, ni bezobrazni, rado smo ugošćeni kod drugih, ali kad treba ugostiti druge, onda se izmotavamo, ovo, ono, nismo u globalu pričani, ne znam zašto nas ljudi uopće puše gotive kao Splićane, super su im cool, možda zato što pričamo, ono, brale, ovo, ono, nešto, neka egzotika, a mi smo u principu jako loši ljudi, dole u Splitu. I tako smo se ponijeli prema tim osjećanjima kod koji smo uvijek spavali, kod koji su uvijek bili prema nama ok, oteli smo i neke transparente, još smo upali u njihov birc iza tribine, još je došao, mislim da čak bio ono Jozo Grobar, to je jedan lik koji je navijao za Partizana, ali bio Torcida i znaju ga svi, ovdje da ove stare ekipe, Čegeta i stare te garde Grobara, on je bio ikona, ta grobarska, i ušlo nas par, mislim da je baš ono Šajo, famozni Čikašaju u toj priči, naš kolega s tribine, da je ono, pa šta je Osjećani, mamu vam jebem, znaš, ono, bukvalno nas ubilo ko pase, ono što se kaže. A u Rimu, umjesto da vas dočeka princ Rima Francesco Totti, dočekali su vas samostrelima. A kako će nas dočekati, ono, prvo došli smo nekako, ajde ti Italijani jesu za fajt i sve, ali ono, bili su relativno skulirani, sve easy despacito, dok nisu kreteni iz naše grupe počeli šarati njihove spomenike nulte kategorije, pišat po Fontana di Trevi, Piazza di Popola, Piazza di Spanja, pa to je sve bilo išarano, znači sutra u novinama su izašli natpisi, ono Huni i Barbari su došli u grad, Hannibal se vratio i onda su se organizirali, ne samo romanisti, nego su se digli lacijali na noge i krenuli su svi na nas, znači bilo je samostrela po autobusima, propucanje autobusa, spaljeno, par desetak auta, kombija, batina i s jedne i s druge strane dobija kaos u Rimu, to je možda jedno od luđih gostovanja u mom životu. Koliko je još bilo takvih gostovanja? Pa bilo je dosta, bilo je super u Podgorici, bilo je super u Bugarskoj, bilo, no, uglavnom sve što se tiče Balkana je ovo, ali i u Italiji, u Genovi isto bilo tuča s karabinjerima, bilo toga dosta, protiv Ferencvaroša, Mađarskoj. Ma bila svakdje uvijek, uvijek smo god došli bija cirkus neki. Ti često kažeš, najbolje smo se tukli na Balkanu među svojima. Pa da. Da li je to taj neki mentalitet da se pokaže ko je jači Srbi, Hrvati, Makedonci? Pa vječno je to. Nažalost, navijači kad sagledamo danas ono psihološki, većina su ultradesničari nacionalisti, iako sami možda u svojoj osnovi i nisu takvi, ali se trebaš istaknuti u kolektivnu da si veći Hrvat od drugoga, da si ti veći Srbin od drugoga, ti si na braniku grada, bez obzira na što je pola tvoji na tribini su nekakvi dileri, ološi, to sve, ali ti si na braniku Boga, domovine, grada i nečega, ono sami psalmi ispada iz usta, iz tih navijačkih grupa, to je jedan klasična licemjerna priča, razumiješ? Ali prođeš to za svog života, ja sam isto bio dio te priče, i grešnik, i licemer, i ne znam šta da kažem, ali nema to veze sa nekom realnošću i pameću, budimo realni. Ali isfuravanje do nekih godina, ok. Koliko uopšte ima kriminala u tim krugovima? Pa puno manje nego u Srbiji, znaš, iskreno. Pratimo što se događa, znaš, vjerojatno i sam neke stvari. Naše su male bebe ipak za srpsku scenu koja je puno ozbiljnija, puno veći mangupa, pa čak i kriminalaca ima u tim grupama. Kod nas ima, ne znam, u hrvatskim grupama sad, ne mogu sad pričati o današnje doba, ali u moje doba ne bi bilo korektno da pričam o današnjoj torcidi, jer ne poznajem kakvi su njihovi vođeni, ni čime se bave, ali u moje vrijeme to su bili sitni dileri, kriminalčići, bitange, huligani, ali ništa sad posebno, nije to neka scena vrijedna spomena što se tiče nekog kriminala, tako da ne znam šta da ti kažem. Torcida danas ne liči baš na torcidu iz svog vremena. Pa nije, sve ide, ne kažem kopiju nečega, ali vremena idu, sve se mijenja, a šta je zapravo isto kao prije? Cijeli svijet, na ovom svijetu samo mjena je konstantna, sve se mijenja, tako i navijačke grupe, svi postaju ličiti jedni na druge, a ostalo, ne znam, prije torcida bila prepoznatljiva po toj frizuri, ako su svi imali te duge kose i po tim narašasto okrenuti spitfajricama, pilotski jaknama, bomber jaknama, ne znam kako koja grupa i kako se koji regiji kaže, znaš na što mislim. Glavno mi smo dobivali iz Italije te spitfajrice, sad sam skrenuo drugu temu, ali ne, a već ti prekini ako ti je to glupo ili dosadno. I te spitfajrice su se okrećale na naračastu stranu, to je zanimljivo samo zbog toga što teško onda bilo kupiti tu jaknu, samo da ti pijan ili drogiran do tebe ne progori, da ti baklja ne upale, tako da danas ja imam 3-4 spitfajrice kuće, evo sad sam došao Alfina spitfajrica, ali onda je bilo, kad bi kupio jednu spitfajricu, to je bilo skupo, teško. I tako krenulo to, znači čisto iz neke socijalne potrebe da ti neko ne izgori odjeću, okrenula narančastu stranu, okrenula cijela tribina, wow, to izgleda super, Tako da, to je jedno doba, prije se jedno doba drugačije, prije se pilo, svi su bili pijani, drogirani, ne znam, ovaki nakvi, a danas na svakom koraku alkotest, nadzor, prisluškivanje mobitela, to je druga dimenzija, drugačija su gostovanja, drugačiji su ljudi, novo doba. A kako su uopšte izgledala ta putovanja, čime se ide, autobusom, vozom? Pa mi smo često išli vlakom, vozom, često smo išli vlakom, autobusom, kad bi ti ja izbjeći kontrolu otišao bi dan prije, niko te ne bi dočekao na Golodvoru, ti bi slobodno ušao u Beograd, Sarajevo, Zagreb, ili kao koja generacija, moja generacija, glavno je bila ta rivalstvo s Boysima, došao bi samo dan prije, nema problema, a danas se već po par dana prije se već i prate, nadziru se kolodvori i sve, a kažem ti, onda se došlo vrijeme ni kombija, pa se putovali kombijima, i tako. Danas je više to ide da nam se organizirano, više nisam siguran nikako, ali ne možete više doći u neki grad tek tako lako, jako upadne se i sad. Jeste imali nekih obračuna sa policijom? Pa jesmo često, samo prije je bilo drugačije, prije se potučeš, baciš kamen na maricu ili nešto, pa te dobro prebiju, zatvore, pa te opet prebiju, pa platiš neku kaznu, a danas ti te psihički izgaze, koliko čujem, momci moraju svako malo javljati se na policiju, pa ti uništi društveni, privatni, ljubavni život, tako da je danas puno zajebanije biti navijač neko prije. A smatraš li možda da je u redu to što kada neko napravi neki izgred često dobije doživotnu zabranu ulaska na stadion? Pa u redu je ako je neko napravio baš izgled koji zaslužuje, to je kod nas je sad, zabranjuje se nošenje predmeta koji mogu sakriti identitet. Znači doće možda do toga u Hrvatskoj da nećeš možda navijački šal nositi, šta je navijačka tribina bez navijačko šala, nema smisla. I sad dolazimo do kazne da ne zna neko hrvatski neki političar, neki gospodarstvenik, neka varalica koliko ih ima kao i kod vas, prođu jako lišo za neke gospodarske lopovluke nešto, a sad neki navijač koji je ponio šal i ne znam nešto tu vrišta, varlaukao, ne znam, dobije kaznu doživotno za nešto ili neke kazne plaća, šta mi je suludo, tako da treba malo pogled biti objektivan, nisu opet niti momci glavni problem države, Mi često kada gledamo neku utakmicu stalno se pozivamo na ono što se peva na tribinama. Znamo šta se peva u Hrvatskoj, znamo šta se peva u Srbiji, raspiruje se taj nacionalizam, ali da li zapravo ti momci uopšte imaju svijest o tome ili je to neki adrenalinski? Pa adrenalin, kad nemaš tribinu gdje Hrvat može mrziti Srbina, onda mrzi Hrvat Hrvata, Srbin Srbina, ali nemate situaciju kod vas, ne znam, u Neboderu na 7. katu je Partizanovac, na 12. katu je, ne znam, Delija, i ne znam, neko ubije, ne daj Bože, nekoga samo zato. I oba su mladi, 18 godina, oba su bijeli, oba su, mislim, bijelo rase pripadaju, jel, ne kažem, to iz rasističkih popuda, oba su pravoslavci, oba su Srbi, oba su Beograđani, jedan drugog ubije zato što ono, to je navijačka subkultura. Nekog trebaš mrzikava da bi postoja, ajmo reći. Više nek voljeti svoj klub, što je suludo po mene. Ko je imao privilegiju da se penje na tu prvu šipku do terena? Pa gledaj, penjalo se dosta nas, ja sam se isto penjao, ali nipošto nisam bio nikakav vođa Torcide. Znaš, ako si u tom trenutku bio aktivan, ako si taj tren bio najnadahnutiji za neko pjevanje, a opet si tu u ekipi, ekipa te dopusti da se digneš, pjevaš, to je kod nas drugačije. Znači, Torcida nikad nije imala zvanične svoje vođe, niti sam ja ikad bio blizu da bude neki vođa, bio sam jedan lik koji je u jednom vremenu prolazio kroz te priče, ništa ozbiljno u toj priči. Neki tvrde da jesam, ali definitivno ne, nikakav vođa to definitivno, ali našao sam se par puta na štangi, a bilo je ti ikona, bilo je ti legendi navijača koji se penjali, koji bi mogli reći da su nekakve vođe, ali iz onih vremena nije dobro bilo biti vođa, jer ako se napravi neka glupost, onda taj vođa plati, onda jednog dana je, ono, Torcida vjerojatno odlučila, neće niko biti vođa, niko neće odgovarati za to, jer niko nije zvanično nikad bio vođa, tako je ono u Torcidi. A u drugim grupama na Balkanu postoje vođe, naravno, i treba da postoji vođa. Da ste imali vođe, mislite li da bi bilo puno Che Guevara? Kako misliš Che Guevara? Pa da bi platili dok bi neko drugi profitirao. To da, to sigurno. Možda je bolje ovaj koncept, no niko nije vođa i... A ko se tebi recimo izdvajao od tih momaka, ti si spominjao da se ipak zna da je bio taj jedan Žan ili... Pa Žan je bio ono ikona, karizmatičan navijač koji... I kad se vratio u neko novo doba, nove Torcide, mnogi su, ne znam, u neku situaciju krenuli bi leđa, ali ono ko što se kaže... Ko stariji lik ne bi bježao, bio je ono hrabar, bio je pametan, neke stvari je slagao kako treba, međutim tragično je stradao i bilo je još ti vođe sada, ne vadi svoje glave, uglavnom on je bio skroz ok likona. Kažete da ste se stalno trudili da tuče budu ujednačene i makar vi da nikada ne napadate ono koji je slabiji. Pa, bar ja i moja ekipa, da, no, nije nam sad, kažem ti, ko što je bilo na početku priče, nije nam nikad bilo interesantno sad da napadamo nekog ono ko je civil, što se kaže, da radiš neku štetu koja nije potrebna rad, ne znam, nekom razbijati aute, zato što je beogradska ili zagrebačka tablica, ne znam, znaš, ono, nađeš se sa svojima, jako se cijenilo zaskočiti neko na njegovom terenu, upast u kafić, tako je bila situacija i pred sjeverom i pred jugom i na par mjesta u Zagrebu su se sukobljavali sa bojsima, tako da ono, to se najviše cijenilo. Kakve su bile tuče sa njima? Tu ste govorili da je varničilo dosta. Pa nažalost bila je situacija da su ljudi ono i gubili i oči i stradali i bili invalidi, kažem, srećom eto, nije niko stradao životno, ali bilo je ozbiljnih ozljeda. Bilo je gadno s bojsima i uvijek su oni bili ono britanski stil, agresivni. Nije se nikad dalo zapocijeniti često, nije problem reći često, bi dobili batine od njih. Bojsi su bili vojska, Torcida su ono vrijeme, ponašali smo se ko nam šta može, mi smo brojni, mi ćemo doći, mi smo najluđi i onda raštrkamo se u gradu po grupice, ono po 20-30 ljudi, ovi dođu, ono drže se njih 50 kako treba i ono razvale sve, razumiješ. Kako je tvoj prijatelj Šaja ili Šajo zavoleo Partizan? A to je, opet će me sad zvat, pa će se ljuti na mene, a vi ste krivi, ja nisam potencijal. Preuzimam svoju odgovornost. Šajo, ja s ovim nema nikakve veze. Šajo je lik, torcidaš iz Vukovara, Hrvat, kojeg je život nije mazio, ali ono, onako osebujna osoba, ono, više smo se zajebavati u biti, ja sam bio pionir te zajebancije na internetu. Kad je bio taj blog, prvo u biti čak prije bloga je bio forum Torcida.org i tu smo se ono baš zezali i bio jedan podforum gdje smo koji je bio baš, nazvao se Mladići Funny Pictures i to su baš bili preteča mimova, ja te garantiram to preteča mimova na Balkanu. Prvi mimovi se tu radili, a to je 2003-2004. godina. I tu smo slagali te priče i onda bi svakoga nabija tog Šaju i ovi Oga i on to pratio, njemu to bilo zabavno i meni jedan dan palo na pamet da napravim jednu spačku i onda sam pisao sam, mi smo onda bili, baš smo bili djeca navijačka, ta neka generacija koja je otkrila internet, znaš. I super nam je bilo biti na raznim tih foruma, tako da smo često dolazili na forum Južnog fronta, grobari i ovo, ono. i tu bi se ono, ne znam, jebale majke jedan drugome ili svašta, čak je dolazao do nekih prijateljstava, evo, s jednim likom iz tog Duba će da nas pobi piće, ko najbolji prijatelj, iako nismo na tribini, mislim da on još je, ali ja više nisam, neću ga imenovati, naravno zbog njega. Ali, i tako je došlo do situacije da sam ja tu krenuo tu priču sa nekim lošim montažama, da je on jedan navijač Partizana iz Splita, Hrvat, ali koji je partizanac i koji niko ništa ne može, da ono jebe mamu svima i da ono ima tetovirano PFC, koje su mu ja ono dodao ono vrijeme u Paintu, niti u Photoshopu. I ovi popušili priču, stvorio se neki novinar i dalje je sve povijest. Novinar je bio Kurira, po meni jako žute loše novine, koja onda izlazila ne znam, tiraži oko njih u 500.000 primjeraka i lik je popušio tu priču i objavio je preko cijele stranice, nedavno bila naslovna, uglavnom za Hajduk navija, za Partizan se živi. I to je bio bum u Splitu. Digle se braniteljske udruge, digla se Torcida, Šajo već vidi da to nije za jebancija, pa su ušli demantirati, onda smo išli u Slobodnu Dalmaciju, onda išao Šajo sa mnom, smo rekli nije to čovjek ništa napravio, to je bila za jebancija. Međutim, to je u Kuriru već izašlo i to je krenulo do toga da je došlo do uprave Partizana, to je krenulo, znači lažna vijest, nekoliko puta ponovili hrvatski mediji i postala istina. Čak je bila jedna priča da su ga htjeli dovesti u svečanu ložu Partizana dok ono Šajo nije počeo psovati tu u medijima jebova s Partizan i to sve. Dakle, ispao jedan cirkus ono u cijeloj regiji koji je zabavio sve na kraju, a najviše je ispaštao Kurir u toj priči. I Šajo koji smo ono oprali da nije kriv ništa. Koliko je danas uopšte teško pustiti neku lažnu vest da se ona objavi? Bez ikakvih problema. Evo, stavi ovdje, kako ćemo staviti ovaj naslov? Ja sam ti rekao šta moramo staviti. Kako je ono bilo? Hrvat je, zbog Hrvata su ponovo Srbi u podrumu. Eto ga. I sad nešto stavimo neku objavu da sam tu napravio sranje, da nešto ono, ljudi popušaju, to brzo krene, brzina osjetlosti. Evo sad kad je bila u Splitu situacija da se pucalo nešto, poginulo nekoliko ljudi, neki obračun na ulici. Ljudi su prije sami službeni objava na portalima, svaki zna sve, znači online. U svakom trenutku su radili Viberi, Whatsappovi, svaki zna sve i međutim niko nije zna ništa jer su sve bile lažne informacije. Čas je ovi vamo, čas ovi tamo, čas se ubija pravo, čas se ubija nedužnog. Čak je stradalo 10 ljudi uz njega, čas je jedan metak uletio slučajno u sobu pa ubio neko dijete. Znaš ono, laž procure današnje doba, ono, ja mislim da jednog dana uopće nećemo što znaš na istina prava. Misliš da nam je nekako najvažnije samo da pričamo, da? Da se trudimo da budemo oni koji recimo imaju navodno pravu informaciju. Ne znam, ti si novinar, evo pa ti meni reci koja je budućnost novinarstva uopće. Sve su instant vijesti, sve ono. Ja sam moram pohvaliti, ja sam objavio sad u zadnjem broju Travel magazina u Srbiji, evo izašao je moj veliki tekst ono i baš mi čovjek kaže, Zoran, kaže, gotovi smo još par brojeva, niko ne čita ništa, razumiješ? Ono, sve što radiš, niko ne prati, radi YouTube, radi sve, imaš neke ljude koji zanimaju, dobri sadržaj, ali svi će, ne znam, gleda Baka prase, ovi, oni, znaš, neke stvari koje su neka druga svijest, tako i novinarstvo, ono, jednostavno, sve se više svode neke iskrivljene, brze, instant vijesti, jako loša je budućnost te priče. A zato svi sada oplakuju i šeruju postave od Kobe Bryanta, bez obzira što možda u životu nisu pogledali jednu utakmicu. Pa da, to je popularno, ja osobno nisam uopće pratio nešto tu košarku, previše, iako ono iz ono zlatno doba američke košarke, ja sam pratio onaj Michael Jordan i to sve, ali ono, zadnje vrijeme stvarno ne pratim i ok, stvarno čovjek je stradao, ali ono, kod nas, ne znam kako znaš, u Splitu su bile javne mise, kao se kaže, službe u crkvama, jel? Gdje su ljudi došli masovno paliti svijeće, ono istovremeno je pao jedan avion, ono, ne znam, hrvatske vojske, šta su namjeri dali, vjerojatno, nevaljano tu te helikoptere, ne, Kijova, ili kako li se zove, srušio se helikopter, pogledali su dva pilota koji su, ono, niko nije spomenuo, razumiješ? Ok, ali onda dolazimo opet do drugog fenomena, šta je ona prava stvar za žalovati i ko smije određivati, ko će kome šta žalovati. Onda se ljudi svađaju, a vi žalite ove, ne žalite hrvatske pilote, onda je ovi jebo vas košarkaš, ovi jebo vas pilot, onda ljudi zapravo današnje doba nisu normalne, ono. Ono, otkud tebi pravo da ti zadirkuješ nečiju privatnost, koga ću ja žaliti, koga neću, ono. Ali opet da se rade takvi cirkusi tipa, ne znam, kod nas je bila ona popularna serija Marisol, ili nešto ne španjolske prije, znaš, na početku. Pa ne znam, kad je ona neka glumica u filmu umrla ili nešto, pa bila je misa jedan put negdje u Splitu za nju, za ozdravljenje. Ono, šta ja ti kažem? U Srbiji su Romi išli da mole da Kasandru puste iz zatvora kada su ju uhapsili u seriji. A eto, više to sve slično. Ti više nisi na tribinama. Nisam odavno. Kako je došlo do toga da nekada vatreni navijač? Nisam odavno. Prvo iskreno ti kažem, posvadio sam se sa svojima kada je došla priča sa vezi reprezentacije. Ja sam podržao navijački klub Uvijek Vjerni, koji neki zovu da su i agencija, vukući paralelo sa tom riječju koja je povezana s pričom s grobarima, kada je agentura nekakva, smatrali su da ta ekipa da je komercijalna, što se konačno ispostavilo da su i bili upravo. Znači, ta priča je bila definitivno komercijalna i bila je, mislim, sad pravi neko nevinašce da ja to nisam znao. Ja sam bio na zalasku karijere, sve manje, mislim da kod Hajduka više nisam išao. I sad sam se počeo više navlačiti na putovanja, razumiješ? I onda sad krenija s njima, oni kao bila za reprezentaciju, reprezentacija igra u Gruziji, u Rumunjsku, ok, super, da, malo bila za to kolo, eto, čisto postao sam, sad mi kažu plaćen, ne plaćeni turista, plaćeni, putnik koji ne ima novaca za putovati, meni je bila super fura. I onda smo počeli zamjerati, to nije dobro, znaš, oni su sa Savezom, oni su sa Mamićom, oni su ovo, mi smo ovaki, naki, onda, tu smo se razišli, to je bilo to. I to je već bio moj kraj te navijačke karijere, ali to je nebulozna priča o kojoj bi se sad dalo pričati, gdje je tu sam moralna vertikala i koja je uopće moralna na toj cijeloj priči, razumiješ? Ne znam, ali nebitno. Kako danas gledaš na to razdoblje? Pa sigurno mi ne bi trebalo ponavljati u sad priču da mi mogu vratiti tu nasad, da mi neko jebe majku, da oproste gledati. A smatraš li recimo da te je to oblikovalo, da si upravo zbog toga ono što si danas rekao? Nisam. Ja sam već, to je bilo krajem, početkom 2000, 10-11, imao sam nekakve zdravstvene probleme i nisam doživio katarzu, da sam doživio nešto, pa me preobratilo naša Boga, nešto, ja sam agnostik, Nisu se uključale čakre. Ma ne. Jednostavno sam se našao na operacijskom stolu, sjebao nikakav jedan i shvatio sam da mi život ide u pogrešnom smjeru, sve te noći, tulumarenja, ludosti, ostale su trage na srcu, aritmije, vamo tamo, fibrilacija, atrija i trebalo usporiti, trebalo baciti u neku nižu. I samo sam promislio o životu i konačno, uzao fotoaparat, makao od sebe sve probleme, počeo ispunjavati sve svoje želje, ne znam, uzao najskuplji fotoaparat, uzao opremu, krenja na put, postao sam ono što sam ti, nekakav istraživač i fotograf i sve to. Mislim da trebalo nam se nešto dogoditi u životu, ali ne ko narkoman dotakne dno ili ne znam, neko ona traži, ne znam, u Bogu nešto, nego jednostavno bilo mi je. Promislio sam da to nije dobro i da mi je život prevrijedan da bi ga proveo na tribini cijeli život i ne znam, po zatvorima negdje. Iako nisam nikad napravio neku ozbiljnu stvar, da sam neki kriminalac, nisam nikad robija. To su sve gluposti, prekršaj, to su sve dječje nekakve, znaš, ništa to nije ozbiljno. Ali nije mi trebao takav život jer jednostavno nije to imalo smisla. Jel pratiš danas reprezentaciju, vama dosta dobro ide na tim travnatim terenima? Jesam, kako neka igrala sa reprezentacija. Osjetsko prvenstvo, pa bio sam koluđak, nisam toliko nabrijan na nogomet, ali smislio sam počeo sam vjerovati u neke, naš, ne uroke, nego ako u trenutku izvođenja toga, ne znam, ne jedem nešto, ne pijem, onda kad bi pucali neke slobodan udarac, sam tamo išao u sobu, totalno ludilo vladalo u Hrvatskoj, pa za svjetsko prvenstvo u finalu, a nije mala stvar, budimo realni, naježim se sada bole. Tako da sam s te strane jedan taj kikiriki navijač, sada nikakav tifoz, ultras, ne daj Bože huligan ili nešto, prati reprezentaciju, sad je bilo nešto, taj rukomet to stvarno ne prati, ali kaj nogomet, stvarno to guštan, to mi je obiteljski, tako da. I dobro je stvarno, reprezentacija Hrvatske stvarno igra dobro nogomet. Na putovanja krećeš iz Splita u kome i živiš, koliko u tebi ima tog splitskog duha za koji kažu da je entitet u entitetu? Pa ima, ja sam strašno fanatičan, uporan, mi smo doli, kažem ti, jako ima dosta loših ljudi, ali onih ima i dosta ljudi koji su obilježili povijesti, koji su veliki ljudi, koji su bili znanstvenici, i tako je to cijelo sorti, paleti tih nekih ljudi koji su gurali napred u nekoj višem nivou, nečega ima dosta i putnika i povijesti od Stipe Božića, pa nadalje veliki putnika koji su osvajali vrhove Himalaja, koji su osvajali i pogotovo današnja garda, ljudi stvarno putuju i rade dobre priče, iako ne, ti stari su meni bili uvijek vrijedni divljenja, u vrijeme kad nije bilo ni GPS-a, ni ovoga, ni onoga, to su bili pravi put, danas svak putuje. Krpenjačom se još uvek igra i u kvartu La Boca u Argentini gde si bio. Pa je, La Boca je zapravo turistički kvart po danu, na večer je jedno zeznuto mjesto gdje ima dosta džepara, lopova i gdje može biti problema, ali je navijački jedan kvart La Boca, nogometni hram, La Bombonjera, mjesto ludila navijačkog Boca Juniorsa i jedno simpatično mjesto puno murala, puno boja, kolorijeta u Buenos Airesu. Kako gledaš uopšte na tu sinesteziju i oblika i boja i stilova života u Argentini? Pa to je jedna druga dimenzija, znaš. Kod nas na Balkanu kad navijačke grupe su lude, pa se fura na ovo, pa se fura na Južnu Ameriku i stvarno ne kažem da nije tako i da nema ozbiljnih grupa ovdje, ali ono to je jedna druga dimenzija. To se ne može povući paralela s ovim, sve ono džir, sve u nekom ritmu, sve... Ono, to je religija. Mislim, kad igra Boca, ja mislim da je slobodan dan, ne radi niko, to je ono. A ako im je fudbal ili nogomet religija, onda im je verovatno Diego Bog. Je, Diego je definitivno Bog. Na svakom koraku se vidi njegov mural, ono. O ostrvu Rapa Nui ja znam samo iz filmova. A ti si tamo bio? A gledaj, Rapa Nui je otok o kojem ti mogu sad pričati satima, uglavnom poznat je po one... mistični i misterioznim, kako već hoćeš, moai kipovima. Moai kipovi su kipovi veličine 9 do 15 metara, najveći je bio 21, prosječno 9, teški po 20 tona i bilo je 1200 i nešto duž cijelog otoka i nije nikome jasno kako je civilizacija koja je brojila najviše 15.000 ljudi, a postojala, ne znam, najviše 1000 godina, a na jednom kipu je radila 10-ročlana ekipa godinu dana ravno. Znači, 10 ljudi godinu dana rade na jednom kipu. Računa je sad, 1000 godina postoje, 15.000 ljudi, najviše je bila to ona krajnja oscilacija, vjerojatno je bilo i manje, 12-13, i oni su 1000 godina uspjeli napraviti 1200-300 tih kipova. Znači, oni su svaku sekundu svog života ostavili tim kipovima radu na njima. Tako da jedino pitanje nije kako su i radili, zna se da su taj vulkansko stijenje obrađivali sa tvrđim materijalom, tvrđim stijenama, ne upitam samo nalik na koga. Pošto takve nekakve kipove nalazimo diljem planete, isto kao piramide, dosta ima ti neki tajnovitosti. Tako da, eto, zanimljivo je po tim moai kipovima i po 3 vulkana, Rano Kau, Rano Raraku i po Iki. Ono je izolovano, zar ne? Je, ono se nalazi nekih 3000-3500 km od Čilea, ono pripada Čileu. I jedini način za doći do tamo je aviono iz Santiago de Chile, 3 sata vožnje. Ono je istodobno i sletna staza za, u slučaju kvara s 5 šatlova, američkog programa NASA, jer su stvarno izolirani usred ničega. Tako da ono ispada kao da povučemo paralelu u Split, otok Brač, znaš za Brač, i sad Spličani sa rive vide taj Brač ono, vizualno ili par kilometara od Splita. E sad zamislimo da je taj Rapa Nui, da je taj otok Rapa Nui Brač, a da je Split Santiago de Chile. Splića ga ne bi vidjeli jer bi se on nalazio nekih 1500 km još dalje u Moskvi. Sad zamislimo koliko je to udaljenost od matične države. To su te neke dimenzije, čisto da objasnim gledateljima koliko je to zapravo udaljeno od države kojom pripada. I kako se uopšte osjećaš kada se nalaziš na mjestu koje je verovatno izvanično najizolovanije na svetu? Pa posebno, pogotovo još ono moje vrijeme kad sam išao jedan avion je dnevno sletao, sad čujem već 2, kad krene na 3 to već neće biti dobro, ali jedan otok veličine zaista Brača, ostrvo kako hoćeš 25 puta 20 km, ako sleti jedan mali avion dnevno ti se stvarno možeš osjećati tu posebno kao da si sam tu, ali već danas, ono, turizam guta svijet, tako da taj Rapa Nui za par godina sigurno neće biti ništa posebno mjesto. Nas uvijek fascinira nešto što je tako nedostupno, što je daleko i onda to obično i upropastimo. Tako je, upravo tako. Ono što sam zapazio jeste da kada si bio na ostrvu Rapa Nui ti si rekao da nisi išao po nekim skupim restoranima i kafićima. Nisam uopće išao po restoranima zato što je užasno skupo, nego sam spremao sebi, iznajmio sam jedan mali skromni apartmanić i tu sam sebi spremao nešto za jest, pa kad bi cijeli dan obilazio otok, nosio bi sa sobom ili zaradio neke sendviče, ali po restoranima nisam išao, jer je strašno skupo, sirovina je udaljena 3500 km, što se dopreme aviono znaš da je 10 puta skuplje, brodovi teško ili rijetko dolaze, ili ono veliki su valovi tu i probleme, udaljenost je velika, tako da ono malo sirovina što ima prodavaju po zlato, Provao sam jednu peku na Rapa Nui način sa jednim likom s kojim sam se skompao i to smo jeli na takav način da iskopaju rupu u zemlji, stave vatra u toj rupi, onda stave jednu vulkansku ploču, tanku kao crnu, ona se ugrije i na nju stave meso, povrće, to izmiješaju svega, opet zatrpaju s nekakvim lugom, kako vi kažete, i to bude, nam reći, neki specijalitet njihov način, tako da to je bila super stvar. Da li se zna neki zvanični razlog njihovog nestanka? Neki kažu da su oni uništili drveće koje je bilo na ostrvu, pa kasnije nisu imali za pravljenje čamaca. Pa vjerojatno da, sad je teorija ona da su ih klatili konopcima, ali vjerojatno su ga uništili prije otok sa tim trupcima koje su slagali, sjekli su ta stabla. Inače, taj Hotomatua, kad su došli na taj otok, oni su ga zatekli kao rajski otok, pun divovskih palmi, dlatulja i svega. I stvarno bilo je ptica tu i ribe, međutim oni su pokosili većinu tih stabala. Kad je nestalo stabala, kad su vidjeli da je nestalo stabla, pokušali su i tom tehnikom konopaca. Ali se dogodilo na kraju da su ostali bez većine stabala, a ono malo stabala što je ostalo nisam mogao razmnožavati jer su sa sobom vjerojatno greškom doveli polinezijskog štakora koji je jeo te sjemenke, tih datulja i toga svega, tako da se stabla nisu obnavljala. Kad su nestala potpuno stabla, više nismo mogli raditi ni kanue za lovi ribu i tako su praktički na kraju počeli jesti jedne druge. I 1722. otkrivaju ih Nizozemci, nakon toga James Cook ekipa, Peruanci su ih posjećivali, vodili u roblje, Inke stare, napadali su ih svi i sva. I na kraju je početkom stoljeća je bilo 113 ostale izvorni Rapa Nuija od 15.000 i pretvorili su im cijeli otok kao zonu za ispašu krava neke škotske korporacije, tako da su bili i poniženi, jadni i nikakvi. I kažem ti, malo što je ostalo, dotukle su i europske bolesti kao i Azteke, Maje, tako da evo, nekako se rekuperali, što se kaže, izvukli, ali to više nisu genetski uopće isti ti polinežani, oni su polinežansko podrijetla genetski. Tako da, miješani su sa Čileancima, žao mi što ne mogu sad prikazati, imam par portreta tih pravi Rapa Nui, ali njih je samo nekoliko ostalo čisti, što se kaže. Tako su oni postali Indijanci pre Indijanaca. Tako nekako je. Naučnici su uočili neki trag života na Marsu. Kažu da ima potencijalna mogućnost da nešto može opstati, a za pustinju Atakama nije uočeno ništa. Pa ima određene mjesta u pustinji Atakama u Čileu, koja je toliko sterilna da uopće nema života ili se jako teško može naći, što je pogodno tlo da vježbaju sa onim roverima, da NASA sa roverima vježba pronalazak života i to je super zamjensko mjesto za test prije odlaska na Mars. Postoje mjesta u Atakami gdje je skoro 400 i više godina zvanično, možda i više, nije pala kiša. Atakama je izolirana zbog Anda, tako da voda iz amazonskog bazena ne može prijeći Ande koje su visoke i ne može doći do kontraciklone sa ovim oceanskim strujama, tako da je dobar dio pustinje bez kiše godinama, desetljećima, negdje stoljećima. Ti baš obožavaš ta komfortna mjesta? Pa obožavam, da. Vole uzeti terensko auto, neki šator, nešto, tako da mi je to super. Kakva su ti sjećanja na put smrti? Put smrti je razočaralište, tipična turistička atrakcija. I ko ti god kaže da je doživio nešto spektakularno, da mu ovisija život o nečemu, da možemo reći slobodno da laže, da ti nabiva nekakav svoj, pokušava se predstaviti više nego što je. Cesta smrti je biciklistička staza, ništa više. Dakle, ona je nekoć bila zaista cesta smrti, ali 2005. mislim da je zatvorena za promet i postala čisto turistička staza. Nekad je zaista ginulo od 100 do 300 ljudi godišnje, dolje se može vidjeti u ponoru mnogo autobusa, auta, na svakom koraku su ti križevi, krstevi, ali ona je danas samo na turistička atrakcija. Doduše, i od te 2005. do sada je poginulo neki 20-ak biciklista, ali to je zanemariva brojka naspram prije. Sagradili su je Paragvajci tamo 30 do 35. godine koje su zarobile bolivijske snage u vrijeme to bolivijsko-paragvajskog rata. I problem je kod te ceste je što ti kad ideš s gornje strane, to je nekih 50 km, mislim moram ti ovo ispričao biti, zanimljiva je s toga što ti krećeš sa velikih visina, sa 5000 nešto metara i spustaš se možda čak konstantnim padom 3500 metara si non stop upada. Tako da fizički tu biciklu uopće ne trebaš ni voziti, ono, može je baka 95 godina voziti, sjede na tu biciklu, nikakav otpor nema, ti si praktički, samo trebaš imati dobre kočnice, da ono, zapravo to je jedno što trebaš imati, a ne trebaš uopće imati ni fiziku ni snagu, ti non stop padaš. Ali zanimljivo što krećeš od visina, od 5000 metara prema doli ono, visinama, dakle, od visina gdje je snijeg i zima, do nizina gdje je ono tropska klima gdje skaču majmuni oko vas, gdje je ono, ne znam, bolivijska Amazona. Kreće se od tog mjesta Jungas do La Paza, nije cijelim putem, ali glavno taj makadamski dio koji se zove Cesta smrti, a pravi naziv je Jungas, je danas turistička atrakcija i ne znam, platiš da te neka agencija vodi, isključivo tako možeš voziti. I sad ide jedno auto sprijeda i biciklisti, on je diktira tempo i sad ti biciklisti voze ne bakice i to je to. Ali ono zanimljivo, definitivno zanimljivo. Mene je dopala ta čast i sreća je privilegija da sam odvozio jedan dio, jer sam imao dobru vezu priko mog prijatelja Nikole iz Hrvatskog kluba putnika koji me spoja s Likom i koji mi je dozvolio da i vozim njihova auto, samo sad trebamo vozačku, a oni su trebali dopremiti neku robu dole nekim seljacima, tako da su krenuli s dva auta, jedno auto sa tim biciklama gore ono, koje su dali tim turistima, a ja sam vozio to auto za njima i tako sam uspio doživjeti tu cestu koja ono, svako malo se urušava zbog tih nekih rijeka koje padaju od gore, koja je široka 3,5 metra, i samo sam dvije situacije ima da su ovi odoli dolazili, a ti kao gornje vozilo se trebaš njima pomaknuti da oni prođu, e onda je problem, ljude se uplaše i kad trebaš doći uz rub, a doli od 800 do 1000 nešto metara. Jer možeš zamisliti visinu od 800 metara nadal. I sad malo krivo ubacio brzinu, to je juka dole, znaš. I tako dvije situacije sam imao, ono protrnija sam živ. A sad zamisli da se svi 56 km svaku sekundu mi ulaziš nekim, to je ono konfuzija, samo tako. Tako da je stvarno strašno, ali danas je čisti turizam. Šta misliš kako lokalci recimo gledaju na te ljude koji dođu da potencijalno rizikuju nešto, oni se tu voze 40 godina? Bez ikakve emocije gledaju ko dolare koje voze bicikle, nema ni emociju nikako prema nama. Mene su čak ovi Bolivi skoro napali zbog jednog hrvatskog biznismena, uopće mu ime ne znam uopće ko je, on je bio kontra priča o Moralesu i on je naravno tim on je kao Hrvat uspio i ima pusta, ne znam, vinska polja, ovo ono, i bio je oponent Morale su na izborima, nas ga tili nešto likvidirati, mora je pobjeći države, bio ono vezan s nekim kriminalcima, nebitno. I onda uglavnom nije bilo dobro bi Hrvat tih dana dole u Boliviji, jer stvarno ti indijanci su bili, onda su njima bile priče, ovi ratne, ono sve, i stvarno ono, doživljavali su ono svakog Hrvata koji bija dole da ima veze s tim Likom, ono, a što se kaže, a niđe veze, jel? Tako da je bilo zanimljivo s te strane, negdje smo bili napali, što sam spomenuo, ja sam Hrvat, ja gledam šta je sad, pa nisam na Balkanu, da ono, jedan drugoga, eto, isto je jedna zanimljiva priča. A na jugu Čilea prepuno dalmatinskih grobova i spomenik Marulicu. Punta Arenas, 150.000 ljudi, od toga je barem pola hrvatskog ili polovično hrvatskog podrijetla, Brač, Kučišća, Dubrovnik, Komiš, uglavnom ljudi koji nisu politički migranti, koji ne znaju ni ko su ustaše, ni četnici, ni partizani, ni ništa, jer su sredinom 19. stoljeća krenuli doli trbukom za kruhom, za kositrom, za srebrom i to, i danas su jako bogati uspješni ljudi i oni čak i ne pričaju hrvatsko, pričaju španjolski, vole svoj rod i rodoslovlja, nemaju pojma zašto ovdje neko puca na neko, zašto neko mrzi, ono, nije jasno što se dogodilo među vremenu, jer oni nisu zapamtili ni onu prvu Jugoslaviju, ništa, oni su išli davno. Ali interesantno, dođeš na groblje i vidiš ono sve hrvatska prezimena. A misliš da mi ovdje imamo pojma zašto pucamo jedni na druge? Ne, ali nažalost, opet da se bude pucali, opet bi pucali, jer ono, jednostavno ljudi nemaju pameti da razmišljaju. Kad odeš tako u Čile, koji je ne znam koliko hiljada kilometara od Hrvatske, i kada vidiš tragove svog naroda tamo, da li ponekad pomisliš da smo svi možda iz iste bašte ili s istog smetlišta? Pa jesmo, normalno da jesmo. Ne znam, ti vjeruješ u evoluciju ili vjeruješ da smo nastali s kapljice nečega ili u Adama i Evu, ali u šta god vjerovao, mi smo krenuli od početka smo bili isti svi. Samo zavisi kad smo se rastali. Sa, ne znam, sa crncima smo se rastali u prapočetku iz Afrike, pa smo krenuli neki prema Aziji, neki prema Europe, pa se sa Britancima rastao jedno lozi i onda dolazimo u jednu zadnju povijest gdje su Hrvati, Srbi i ostali slavenski narodi, Rusi i Slovaci, onda su se razišli opet. Zapravo tu se prvo Slaveni razišli i na kraju dolazimo ono, Hrvati, Srbi i ta priča, gdje smo se praktički zadnjih 1002 godina počeli formirati kod neke nacije koje su potekle iz iste slavenske loze. Sad će neko reći Hrvati, iransko, germansko. To su naklapanja bez genetskog. Inače, prstična, ono, malo obraze, i vidit ćeš jednostavno genom da ti je na ovim prostorima, pogotovo kod nas u Dalmaciji, i slavenski i ilirski. Onda miješanje, varijacije na temu, koje na sjeveru, gore Mađari, koje vam ovdje Turci, znaš ono, uglavnom, ista slavenska baza koja je razdvoljena i formirale su se nacije i ono. Ali dobro, kad bi ljudi tražili logiku u svemu tome, ne bi bilo ratova ni između ni Engleza, ni Francuza, ni ovdje, ni onda bi si bili ljudi braća. Ono, nekome odgovara rat i to je jednostavno tako. Bilo ih i bit će ih, nažalost. Da li je možda najveći strah čoveka da stane pred ogledalu ili da stane sam pred sobom i da u sebi opet vidi tragove majmuna? Ljudi treba ići prema evoluciji svijesti, a ne prema nikakvim revolucijama. Ja sam, recimo, za razliku od nekog dječaka prije 20 godina, ima jedan nivo na koji sam narastao i ono, ne možeš me danas lako ni izazvati da se ne potučem, da se svađam, ni da neko učini, nažao, ima veliku empatiju prema ljudima i prema životinjama, ali isto nisam neka budala ispravnog mozga ili negdje sa nekog zapada koji me sve ruži, časno ga dođe neko džepar i ga imam taj neki štih, oni balkanski, ono, ali radio sam dosta na sebi i ono, definitivno bio postao majmuna ili boga ili nečega, treba raditi na sebi i ljudi ne ostaje isti, ili si na ovoj svijesti ili si na ovoj svijesti, ali evo ja recimo ne znam raditi s nekim ljudima koji ono nismo na istoj razini svijesti, ne kažem da on gluplji, da sam pametniji, možda on ima 2 fakulteta, ja nema ništa, ali jednostavno on je ostao tu gdje je, ja sam tu i priče nam se ne poklapaju, jednostavno nisu na energije iste. Tako da revolucija ne rješava ništa, evolucija svijesti ko zna kad će doći na ovim prostorima. A kad si već spomenuo da si imao naravno taj progres svijesti što je i normalno za sve zdravorazumske ljude, kako gledaš sada na te svoje prijatelje koji su i tamo i ovdje i dalje ostali na tribinama i dalje se tuku sa 40 godina? Pa žao mi je to, žao mi je da svoje vrijeme troše na to da idu razbijati nekome glavu, iako kažem ti na tribinima ljudi koji su visoko obrazovani, ljudi s fakultetima i dobrim poslovima, to je nekakav, moram reći, UFC, on radi, ne znam, ortodontije, vadi zube, neke i poželi se akcije, poželi se adrenalina, ona adrenalin što ga pronađe u džungli ili negdje on ga pronađe na tribini, to, mislim, ko sada sudim te ljude, znaš, ja osobno, lično ne bi, a sad bira svoj put. U osnovi najbitnije je da nađeš svoj put ka nekoj sreći, ne znam, ja sam sretan kad napravim dobru fotografiju ili nešto, ili kad mi se dogodi nešto lijepo napravim, neko je sretan, ne znam, kad okreće žarulja negdje na narodnoj muzici, to je u redu, jer on naša formulu sreće je u tome da ide negdje na zabavu neku. On je sretan čovjek, bitno da je sretan, ali najbitnije je da ne čini nažao nikome ništa, sad sam počeo puno filozofirati, ali razumiš što ti želim reći. Voliš da preispituješ i često kažeš da ti je neshvatljivo da su neke građevine podigli ljudi u tom periodu, a imaš zanimljiv stav i o crtežima koje su zatekli Asteci. Pa gledaj, ja sam uvjeren da ovo sve što ti vidiš u studiju, mene kao fizičko biće, u čašu, plastiku, mobitel, za 100 godina neće biti ništa, će ostati neki tragovi za 1000, za 2500, 10, za 100.000 godina šta će ostati, pa raspaće se, atomi se dokazano raspadaju, imaju svoj vijek trajanja, tako da sve što je ljudska civilizacija napravila, to će jednog dana nestati i nek dođe neka civilizacija 100.000 godina nakon, ono, jednostavno, neće zateći nikakve tragove ničega, tako su, ja sam uvjeren da su mogle postoje neke civilizacije prije nas, i Atlantide, i ovo, i ono, i baze, ti neki vanzemaljaca i svega, da ne možeš uopće naći traga, ono, možda zbog tog zuba vremena. Isto tako sve te kreature iz mitologije, ti minotauri, ono, možda su sva ta bića postojala, možda i zub vremena pojeo, možda je samo to s koljena na koljeno išlo, iako sve šta pričamo sad naučno fantastične tlapnje, ovo ono, ali uglavnom smatram da je ljudska povijest čudnija nego fikcija neka, i smatram da te piramide i sve te zidove, kao zidove Inka, to sve jednostavno fizički se to nije moglo graditi. Ali prije bi, ne znam, to zamišljao, ne znam, da je neka izvanzemaljska tehnologija pomogla ovo, ono, što više vrijeme prolazi, nisam više siguran i to. Koliko sam god prije tvrdio da je svemir vjerojatno prepun života, više nisam siguran da li je uopće to točno tako, pogotovo, barem ne u našoj blizini, ono. I sad će ti možda čudno zvučati, ovo, dobro, za te ljude se tvrdi da su možda poznavali neke tajne vibracije, pa da su možda omekšavali materijale na atomskoj razini, pa da se nešto moglo oblikovati, pa se onda osvira neka druga melodija, pa se to opet stvrdne. Pa možemo sad da sebi mašti na volju, možda je, možda nije, svakako je čudno da neko napravi nolike piramide ili u Meksiku Teotihuacan ili egipatske piramide i Saksajaman, veliki zid Inka, to su svaka ta cigla tog zida je ono, ova prostorija, to nemoguće, niko u vrijeme kad nisu imali konjsku snagu, kad nisu poznavali kolo, kad nisu poznavali željezno, praktički u kamenom dobu oni rade savršene zidove, ono, nešto su znali što mi danas ne znamo, ne možemo dokućiti. A opet sad dolazim do teorije, ono, da ne znam, možda je sve to točno, možda je sve glupost što sam sad ispričao, i zvučat ćete nevjerojatno, možda praktički nikad nismo bili posjećeni nikakvi, što je za mnoge će biti ono, wow, pa nema neke romantike u tome, možda nas niko nikad nije ni posjetio, možda posjećujemo sami sebe iz budućnosti, ono, znaš, ono... Veruješ u te vremenske rupe ili... Zašto ne? Ako ti gledaš, još nam se znaju ruke, ako ti gledaš sad u zvijezdu neku koja ne postoji, koja sjaje, ona je ugasla se prije, ne znam, par milijuna godina, ti gledaš u prošlost, ono, ko se zakrivi nešto, pronađe se neki način, možda će evo, mi putnici, turisti, ovo, ono, možda ćemo jednog dana biti vremenski putnici, ono, možda će za, ne znam, par stotina tisuća godina, ono, nećeš ići, ne znam, ići u Etiopiju, ne znam, slikavati nekoga nešto, nego ćeš ići u neku kapsulu i ćeš, ono, u vremenske izlete, ono. Ano, daš sebi na maštu, možda sve ovo što sam sad izrekao glupost, ali zanimljivo razmišljati na tu temu. Jesi čuo za zvezdu koja se zove Šibalba? Ne. Prema legendi Šibalba je zvezda koju jurimo čitav život i pokušamo da odgonetnemo, a onda dok jurimo nju sve nam drugo prođe. To je u redu, vjerujem da to. Kako je u Kambodži u 12. veku postojao grad veličine Pariza? Pa da, dobro, tu jednostavno tako je to bilo vrijeme i nema ništa nadnaravno u tome, naravno ljudi su bili uporni, imali su viška novaca i savladali su te neke tajne navodnjavanja tih kanala, došli su do 3 prinosa žita, riže, ne znam čega, riže i dobili su odjedanput neko veliko bogatstvo, postali su nakon Kine druga azijska sila financijska i slilo se u njihove kase toliko novaca da su počeli graditi kolosalne stvari, da su napravili taj grad Angkor koji je zapravo spoj više gradova i hramskih kompleksa veličine Pariza, 600 do 640 ono, kilometara kvadratni, kažu, najsmjelije prepostavke da je bilo to veličine, dok jedan tikal bio 5 puta manje, što je drugi po veličini u povijesti u predindustrijsko doba. Tako da, ono, zanimljivo je jedno mjesto, definitivno. Koliko si vremena proveo tamo? Nisam puno, nekoliko dana, klasično, samo par dana fotografiranja, ona trodnevna karta je bila za te komplekse i ono, stvarno, zanimljivo mjesto za vidjeti kako izgleda kad džungla proguta nešto za što su ljudi u ono doba mislili da su bogovi, ti hinduski vladari, onda se dogodi ono što im se vrati kao bumerang, kad se ponašao kao bogovi, napustili su ih radnici prvo kad su prešli na budizam ne dozvoljava da ikoga eksploatira, prosto izgubili većinu tih radnika pa su ih počeli napadne susjedne zemlje, Sijan, Vijetnam i tako te susjedne zemlje, sve više slabila njihova moć i na kraju dođemo do toga da ono isto ko na Rapa Nuiju, mislili su bogovi, da su na kraju su ono izumrli, počeli jest, skončali su na najgori mogući način. Tako su i u Kambodži, ono, imali su sav sjaj i ovoga svijeta, to je bilo nevjerojatno eto, da postoji ta kapsula i da nas sad neko vrati tamo 12. stoljeće da vidimo grad veličine Pariza, gdje su puno neki bulevara. Šta misliš, kako su oni živjeli tamo? Šta se tu dešavalo na ulicama? Pa klasična pljačka, kao i kod nas, ovdje imaš ti par vladara, lopova, tih faraona koji su mislili da su bogovi, koji naši ti prijesednici, premijeri, ti banditi, i onda imaš te pušače, da neću psovati, rekao sam da će nas bio ozbiljno, naljutim se odmah kam je Psovke su izraz ozbiljnosti. Ma jesu, ali neće, pokušat biti normalni. I onda su imali te svoje podobnike okolo, pa to svećenstvo, sve slično kako kod nas, i onda to milion ti robova koji su radili, koji su ono... Ništa romantično u to, vjerujem, osim što su ostali za njih te predivne građevine. Taj grad se danas nalazi gde? U srcu džungle? U srcu džungle u Kambođi, pored Siem Reapa grada. Zašto ga niko nije za sve ovo vreme rekonstruisao? Pa je. Nije rekonstruirao, ali su dosta ti zgrada obnavljani. Često i krivo za vrijeme Pol Pota su jako loše to napravili, tako da to vide se neke stvari. Samo ta prom postoje, tri su najinteresantnija mjesta za vidjeti. To su Angkor Wat, ne mogu još reći Angkor, Angkor je to sve. Angkor Wat je samo taj kompleks hramova, najveća vjerska građevina, to je kompleks na svijetu. Zanimljivo je vidjeti Angkor Thom, to je jedno mjesto gdje su one gigantske velike glave, lica Buda ili tog vladara. I treće mjesto, ta prom koje je obraslo u džunglu. Njega su znanstvenici namjerno ostavili u džungli da posjetioci vide kako izgleda kad ljudsku građevinu proguta priroda. Praktički za par stoljeća, to je čudo, ta stabla rastu iz zidova, tu se snima film Tom Raider. Tako, zanimljivo, stvarno zanimljivo mjesto. Rekao si da ti lokalni stanovnici, da oni često pozivaju se na Anđelinu Jolie. Pa jesu, za užice neki dolarić, onda Anđelina Jolie, povlačim tu paralelu, kako je zanimljivo, kako da je bilo tim vladarima reći koji su nekad doživljavali da su vrh cijelog svijeta, kao i Egipćani, to da će su narodnjaci jednog dana, njihovi potomci, prodavati sebe, tako reći, za neke sitne dolare i biti sluge, drugim ljudima, ne bi vjerovali sigurno, isto tako su vjerovali i u starom Rimu, tako su vjerovali ovim, sva ta carstva su pala i to je to. Da li danas u tom gradu koji je ostao u džungli, koji je zapušten, vidiš možda i neku opomenu za čovečanstvo? Pa je, kao svi ovim gradovima. Imam sad zadnje vrijeme jedno predavanje, evo dobar poziv za neko ko bi želio možda i u Beogradu ili u Sarajevu ili ko prati da održi neko predavanje, jako velika mi želja se širi na regiju. Isto tako YouTube, što radim kanal, nije namijenjen samo Hrvatima, nego cijeloj regiji na području bivše Jugoslavije, pa i šire i van, ko poznaje hrvatski ili srpski jezik, ko me razumije. Tako radim taj niz predavanja, volio bi se širina regiju, pa koga zanima, rado bi došao i u Beograd i Sarajevo drža putopisnu tribinu. A tribina, zadnja koja radim je tribina, ili vi kažete tribina, predavanje. Tribina, predavanje, potpuno sve. Jedan best of nekih mojih 10-ak priča najboljih, gdje svaka ima neku svu pouku ili nešto. Tako ima i ta priča o Černobilu i priča o Rapa Nuiju i o Angkor Watu. I svudje se postavlja kao... Svudje je temelj te priče ljudska bahatost i ljudsko poimanje svemoćnosti i božanskog, i na kraju ljosnemo ozemlju na najbolniji način i shvatimo da se ne može eksploatirati druge ljude, priroda bezgranično, jednostavno sva ta carstva padnu, tako se dogodilo i Angkor Watu. Recimo u Černobilu je bila priča nestaće ljudi, evo dobra opomena, nestaće ljudi, dogode se neka katastrofa, ne nestaće cijela planeta, unišće se, neće, samo će ljudi nestati. Hoće ostati naša glupost iza nas. Pa ne znam šta će ostati, ali sigurno mi nećemo ostati, jer u Černobilu vratili se i medvjedi, i konji, i lisice, i vukovi, sve, ko nikad bolja šuma, nikad bunja, nikad gustija, samo ljudi ne. Tako jednog dana da im nestanu naše građevine, sve bi obrasle u šume, u džungle, priroda bi popupala, bez nas, znaš kako, sve zavisi o nama, ćemo biti pametni i hoćemo izvući priču iz ovoga svega. Evo, sad sam u Beogradu, danas 22 stupnja, čekaj, tebi to normalno. Pripremio sam ponija rukavice, kapu, sve. Znaš, računa bit će bar nekam ništa. 22 stupnja, drugi mjesec. Uplašio si se, bit će hladan doček. Je, hladan doček, a sudi rakice, ja sam gledaš. Posjeća li te neka to i na onu priču o ptici Dodo? Tragom idem, trag se gubi, pticu Dodo, neko ubije, uhvati me slutnje, neka jer se bojim za čoveka. Pa da, mislim da ne budemo pametni, nisam ja sam nešto previše pametan i obrazovan, ali ne treba ni biti da shvatimo da nam se ne piše dobro, ako ne budemo brinuli da ostavimo našim sljedećim generacijama nešto puno pametnije, osim tih fosilnih goriva i eksploatiranja svega i svačega, ali nestaćemo nestati. Mi smo spomenuli... Izvini, a možda bi ovako nestali? Možda bi ovako nestali, možda postoje neki sljedovi gdje dođe do neke katastrofa, htjeli mi, ne htjeli, i čak i planeta ima vijek trajanja, tako da možda, koliko se god mi trudili, možda ćemo svakako nestati, ali ćeš možda doći do neke inteligencije, nečega da se može prebaciti na drugu planetu ili neko drugo stanje svijesti, energije, ali bla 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 bla, to nećemo sad. Ako ništa drugo, možda i bar lepo znati da se može časno otići. Pa može se časnati, u svakom slučaju treba otići pozitivno, jer svi smo mi energija, kondenzirana energija, naša tijela su, nisu ove ruke, nisu oči, to samo alati, samo će se jedan dan raspliniti, ne znam, bit ćeš, prijećeš u stanje nekog biljke, nečega, sve to vrti, sve se vrti u ovome svijetu, sve taj jedan krug i energija se samo može transformirati u nešto drugo i sad je čudno pitanje šta je s našom svijesti, da li se rasplini nakon naše smrti i postane, samo nestane u svemiru, ali ne treba ni to negativno gledati. Onda i svemir je jedno živo biće i planeta je naše jedno živo biće, ali kažem, opet da ne duljim sad, da ne bježim iz te teme u temu, da ne ispadam sam nešto previše pametan, a nisam. Bit je ostati pozitivno na toj cijeloj priči i to je pozitivna energija, ne biti ta negativna energija. Znači za svog života biti pozitivna. A nije opomena samo taj grad koji je ostao u džungli, opomena su i muzičari koji su ostali iza Pol Pota. Da, bez udova, bez očiju, bez taj strašan režim. Za vrijeme Pol Pota komunistički odnio skoro 1,5 miliona, kažu, u najblažim brojkama, 1,5 miliona, možda je više žitelja ili ljudi iz istog naroda kambođanskog, ubijali su sve redom na najbrutalnije načine. Zbog čega je došlo do toga uopšte? Jednostavno to je bila komunistička revolucija na najbrutalniji način, tako da su stradavali ljudi doslovno zbog najbanalnijih stvari, da mu pogleda ruku, nježna rukica, neki svira klavir ili nešto, nije težak, bam, metak u čelo, razmišlja drugačije, metak u čelo, dijete, od nekoga sutra bi mogla postane neprijatelj, ubije mu i dijete, 1,5 miliona ljudi od 6 miliona, znači skoro trećinu stanovništva su pobile. Koliko su oni inače nepoverljivi prema strancima? Kažeš da na ceni nisu baš zgužvane novčanice, šta još ne obožavaju i gledaju izbjegno? Nije, Kambođani su meni okej. Pardon, cijela ta Indokina meni je super, tako kogo želi početi putovati, preporučujem mu tu Indokinu, Tajland, Kambođa, Vijetnam, Laos, pa i Myanmar. Sve to super i sve to lagano, nisu ni uopće teški, meni su skroz okej. A što tiče ti novčanica, to je valjda tehničke prirode stvar. Nemojte ići u Kambođu, preporučuje se da idete s $, ili eurima, možda čak bolje eurima jer se manje gužvaju nego ovi dolari. Ako su previše puta savinuti, ako su malo pokidani ili ako su negdje zašarani nekom kemijskom, nema šanse da vam uzmu, jer vjerojatno oni kako god bili gladni ili nešto, nemaju s tim $, šta od njih će razmijeniti i neće moći promijeniti, tako da trebate paziti kad nosite $, da nisu oštećeni. Jesi tamo kupovao neke slike na ulici ili? Jesam, kupovao sam dole neke suvenire, ja sa svako putovanja donese nekakav unikatni suvenir. Isto je jedna zanimljiva priča kako slikaju ti Kambođani, kako slikaju na ulici. To su vrhunski umjetnici, ono što on napravi sa tim znanjem na zapadu bi zaradio ne 10, 100 puta više i možda bi postao cijenjen umjetnik. Ovdje je tek ulični jedan umjetnik koji za svoj rad, ne znam, $5 mu košta ta slika. Ja sam kupio sliku ovake veličine. Meni je bilo teško mu dati $5, dao sam mu $10, evo ti jer sam shvatio da u biti kad sam došao u Hrvatsku da me 4 puta više okvir za tu sliku dođe nego njegov vrat, što je jako podcjenjivački, ali život je takav kakav je, jednostavno nije pravedan. Kažu da u Kini postoje neka naselja gdje ljudi po ceo dan, ti amaterski slikari, prave fantastične kopije Mona Lise ili Rembrandta, recimo. Ma je, i Kinezi su stvarno plagijatori, broj 1 na ovom planetu, nema šta neće iskopirati od Ljekova do Rembrandta. Šta misliš, koliko bi u Sijamu Jurica, Galića i Uka stalo na jedan motor? Pa ne bi puno, zato što su motore mali, ali dosta bi Sijamaca stalo na jedan motor umjesto Jurica, Galića i Juke. Viđao sam i po 5-6 ljudi na jednom motoru, naravno bez kacige. Otac, žena i 3 djece na jednom motoru, svi su bez kacige, naravno. Oni se ne pridržavaju ovog modernog zakona? Nisu niti kokači, ali zna biti ta policija, naravno da li njihova je korumpirana, zna im atretirati, ali ne zbog kacige, zbog nekih drugih stvari. Recimo kao bilazite taj jedan Korvat koji sam spominjao, ti gledaš nešto i dođe ti neki policajac, ona kaže, to ti je to iz tog doba, ovo je hinduski prikaz toga, ovo je to, ti malo klimaš glavom, da, nakon 10 minuta kaže me, give me $10, znaš on, ti zašto? A ti sad njemu ne daje, ne znam, bačati komad nečega, uđe prečati, tako da nije baš zezati se s njihovim policajcima. Sve će izmisliti za novac, ali kaciga nije bitno. Koliko si ti škola prolazio tako na ulici da moraš negdje da daš dolar, negdje dva? Moraš negdje da dolar, to jednostavno tako dođe. Išli smo iz Vijetnama u Laos, na granici se radi viza, $30 je za nas iz Hrvatske, vjerojatno za ostale, ne znam, ali uglavnom uvijek ćeš platiti 40 ili 35, uvijek će ti izmisli nešto, ti daješ ome 10 za to i 20 ome za to, to je ti 30, onda on kaže 5 za ovo, onda ti njega pitaš, onda ti odjedan po vodeća negdje, njega nema dok ti ne ostaješ ti $5, i shvatiš na kraju da ćeš možda ti nećeš platiti ti $5, izgubit ćeš pol dana zbog ti $5, onda mu daš ti $5, uvijek će ti oni izmisli neki razlog da ti uzmu neki dinar, ja. A šta si viđao na ulicama Sijama? Nije mi više Tajland kao prije. Nekoliko puta sam bio na Tajlandu, prvi pun bio fascinantan, ja sam tek počeo putovati, pa ono, klasično, sve ti je zanimljivo, ali ono, praktički kad prvi put fotografiraš to sve, a sljedeći put te zatekne to isto, samo ljudi puno više te vuču, daje ovo, daje ono i nema duše. Mi se opet bi se vratio Tajland, super mi je, ali možda za odmoriti nešto, a ne sad za nešto istraživati. Ali viđao sam svašta, naravno bio sam na toj Pataji gdje su te i prostitutke i ti ladyboy i to sve, onda više ne znaš, gledaš one ljude, gledaš te žene ili više ne znaš jesu li muške, jesu li žene, postoji treći taj spoj, ladyboy, jel? Tako da koji je zakonski u njihovim dokumentima postoji kao taj neki srednji rod, jel? Svašta možeš vidjeti na ulici ko njima i ti prevaranata i svega. Čuo sam da ima i nekih pečenih krokodila malih. Pečenih krokodila ima, ali je to više u ovoj priči o Kambođi i u Vijetnamu, oni Vijetnamci sad nema. Sijam ili Tajland, oni su već ono ko Njemačka u Aziji, oni su već sređenija država, iako možeš misliti koliko su sređeni kad imaš cijelu Pataju koja je ono prostitucija, a kod njih je zakonski zabranjena prostitucija. Svi ti policajci prolaze kroz Pataju i niko ne privećuje niti jednu od tih par tisuća prostitutki. To govori koliko su oni zapravo licemjeri toj cijeloj priči, a oni su kao sređena država. Sad zamisli kakva je država Myanmar ili Kambođa ili to. Ali nisu... Uvijek je dobro mi dole putovati jer nisu agresivne vjere, iako niti jedna vjera nije agresivna, ali taj budizam je ono poprilično ono miroljubiv, nisu napadni, recimo u Indiji su dosta napadni ljudi, ne napadne su će tući nešto i toliko okraste koliko te nosto vuču za ruka, nešto dosta su naporni, ali dole mi je jako zanimljivo i ne znam, i nema što neće pojesti. Šta si ti najluđe probao na svojim putovanjima? Pa ja ako mogu ikako, ja ću jest dobro. Ja često ponesem neke hrane sa sobom iz Hrvatske i konzerviran, ako nema šta, rađe ću pojesti tu neku konzervu, podravke, ono, nego jest... Ne znam šta je zadnji put, bađom ja neke penise od krave, zašto ću jest, ono da vola, ne znam nija čega, ili ću jest neke kukce, ili ću jest neke crve, ili ću jest pasali mačku, nema razloga da jedem to, ono. Ili kad gledam Vijetnamce, kad jedu nadvratnija stvar, evo sad mi dođe povratiti embri pileta ili pačeta, skuhan u vodi i on ga ono otvori iz onog jaja, onda hrcka, ne kosti, ono, cijele embri je tu, ono već formirano pile prije izlaska van iz jaja i to njima delicija, ja kad vidim, kad osjetim samo miris dođem povraćati, ono. Zašto bi ja sad snimao sebe da jedem to i dizao sebi neke bodove, ja sam super neki avanturist, ono kad mogu pojesti, ne znam, super neku voćnu salatu, ne znam, repo, škampa, biftek neki ili, ne znam, nisam baš vegetarijanac, volim dobro pojesti kao što se vidi na meni, jel? Ali nemam potrebu jest nešto gadljivo, jeo sam nešto škorpije, provao sam to, jeo sam crve, brašnare, fobase, inače sam i uzgajao egzotične životinje u kući, tako da sam imao i ti fobase, to, meni to ništa nije gadljivo, ono, ali opet se vraćamo na isto, zašto to jest ako to nema smisla. A veruješ li u onu priču o Bear Gryllu da se napravi mala perla pa se uhvati veverica pa se odere? Ja ono što vjerujem u njemu da je on jako sposoban čovjek, da je specijalac, i da bi se snašao, vjerojatno i preživio u prirodi, ali jednu stvar sebi moramo priznati i shvatiti da je to sve show biznis. I ako jedan Bear Grylls prelazi rijeku i on priđe tu rijeku, vjerujem mi da je veći Bear Grylls, onaj s kamerom koji ide za njim, sad zamisli to isto raditi što i on, samo još nema slobodne ruke nego ide s kamerom za njim. Bear Grylls ne ide kroz prirodu sam, on ide 5, 6, 10 ljudi za njim, ono, čeka ga avion, čeka ga helikopter. Ono, znači, taj čovjek bi se sigurno snašao u prirodi i sigurno preživao 10 puta prije nego ja, jele, ali sve to show biznis. Koga ti vodiš na snimanja i na putovanja sa sobom? Ja nema novaca da vodem nikoga sa sobom, ni sve uglavnom snimam sam. Znači, krenulo s nekim fotografijama, fotografiju sam digao do razine da ga diže National Geographic, da ga objavljuju časopise tipa Meridiani, tipa Place to Go, tipa Srpski Travel magazin. Onda sam nešto počeo vlogati u zadnje vrijeme, snimati, tu i tamo, uglavnom sam snimao sebe ili sam snimam, kad radim fotografiju nisam interesantan sam sebi, ali sad kad je došao YouTube format, sad treba lagano početi snimati i sebe, a ovo po Hrvatskoj, po Balkanu, i to ima jednu ekipu svoju, to je prijatelj koji je sad u studiju, Toni Marasović, on je filmski snimatelj, moj prijatelj Zvonimir Pavlinović, koji je isto dobar snimatelj, Dino Kadragić koji snima i spotove, to je sve jedna ekipa koja mi sad pomaže da YouTube dižemo na jednu razinu, tako da ekipa popratite YouTube Jurica Galić Juka i stvarno radim sve. Od gastra, od retra, iako ćemo doći do toga da se ne reklamiram, uglavnom radim sve i imam dobru ekipicu, ali eto, da rezimiramo, sam počeo i da mogu, ja bi sad sam vodio ekipu od 10 ljudi, ali košta to sve, ja sponzora nemam. Jeste našli na kraju Nojevu barku? Nojnu arku na planini Ararat, na jednoj planini blizu Ararata, postoji jedna okamenjena, zaista izgleda kao formacija broda, ali ono, ne znam ko danas ono puši Nojnu arku. Možda je zaista postojala nova, možda je zaista postojala Nojna arka, to je čovjek koji vjeruje da će sve životinjske vrste staviti na jedan brod, ali samo kukaca ima par miliona vrsta, no. Suludo i ti priča tome, ali da su bile poplave u biblijska vremena i raznorazna vremena u raznoraznim epohama, to je istina, jer svi i sveti i bilo koji ljudski zapisi iz davnina govore o globalnim poplavama, ali to sigurno nisu bile poplave da je cijeli planet bio pod vodom, jer tolike količine vode ne postoje, niti mogu postojati. Tako da, ako je novinarka je postojala, to je bila zabluda jednog čovjeka da je spasio sve životinje, vjerojatno stavio, ne znam, 10 jelenova, par nečega, on mislio da je to, jel? I ako je to zaista istina, onda je arka postojala, ali nisu postojale životinje. I u blizini grada Dogubaja Zid, u Kurdistanu, Turskog Kurdistanu, postoji jedna planina gdje stvarno izgleda kao okamenjena broda. Interesantno za vidjeti. A kako uopšte ti, recimo, sa tolikim iskustvom na putovanjima gledaš te priče o Zavetnom kovčegu, o Svetom gralu? Pa u svakoj priči ima nešto istine. Ja sam sklon maštanju, ja sam maštar, bojim, ja čak vjerujem da su možda u određenim fazama života mi nešto potpuna glupost, a neka možda vjerujem na neke stvari, kažem, kao što sam malo prespominjao za svemirce, ko sam bio uvjeren da postoje, tako sad možda čak uopće i ne postoje, znaš, ono, bar ne u naše dohvatu intelektualnom, svjetlosnom, energetskom, je. Tako da, ali neke stvari su možda postojale, samo ajde s koljena na koljeno, nema zapisa, ko zna šta se pretvori neka stvar. Ja se znam našaliti sa velikom bitkom, ja sam reći kosovskom bitkom, mi smo imali bitku u Sinju sa Turcima i onda postoji priča da je 500 nešto hrvatskih branitelja iz Sinja odbilo tursku vojsku od 100.000 turskih konjanika. Tu su pisane i neke parodije, imao sam prilike da pročitam kako su ih svezali i žive pojeli. Jesam, malo kada nisu moji Sinjani naljutili, znaju da je to sarkazam, vrhunski sarkazam, gdje ono zapravo prikazujem kako je postojala vjerojatno jedna mali vojni odred koji je išao iz Mletačkog Zadra i prošao je preko Sinja i dobro to sam poslije bacio za banci kao stražili vode i ovi skoro skuhali, pojeli ih, ono, a ovi ispadaše da su Turci bili obrazovani, ovi naši divljaci sa medjeđim šubarama na glavi usred ljeta, ovi te Turci kažu gdje smo došli, pojeli ih ovi naši. To je jedna bila šala, ali ono što sam ti ja reći u toj priči da je zapravo jedan odred od par tisuća hiljada turskih vojnika prošao tuda i sukobija se sa hrvatskih 500-tinjak, ono što je opet dobar omjer, ono, 5000 napravam 500. Ako ti 500, znamo priču o Spartancima, ali ako ti 500 ima herca, i ako se znaju boriti, ako su dobro strategiju imaju, mogu odbiti napadi, pogotovo kad se braniš od 5000. Ali to je na kraju došlo do 100-200.000 Turaka. Suludo je ti priča da je tolika vojna sila bila. Ali šta se događa? Jednostavno, ko je sudjelovao tom boju prije, ne znam, 500 godina, djedka je umirao, naravno da ti ja svojoj djeci reći, došlo je bilo, umjesto 5, bilo je 15, onda vi ispričaju svom unuku Anti, Ante opet je umirao, pa rekao svoje djece, znate, moj djed se borio, moj otac se borio i bilo je, ne znam, 30.000 Turaka, onda je njegov, kao otac djeda umrao, onda je došlo, i tako svak malo nadoda i tako ti vjerojatno i ta dođe do 100.000 i više. To je mit. Prava istina je definitivno manja. Isto tako i sa tim zavjetnim kopčezima, kopljima sudbine, bilo čega, sve tu postoji možda nešto istina, ali dosta toga nadodano i tako da na kraju istina postane mit. Ko kaže da ti minotauri ili tako neka polo ljude, polo životinje nisu postojale iz nekakvih pokusa, neke inteligentne civilizacija prije nas, ali to je opet sad jedna priča naučne fantastike. Ali sve može postojati, možda, ali vremenom se skoljeno na korijenu promijeni. Malo sam dulja tu priču, ali znaš šta želim reći. Kada pas napokon ugrize svoje rep, on će izgubiti smisao jer neće znati šta posle da radi. Da li su nama potrebni uvek neki ideali za kojima moramo tragati? Pa slušaj, kad bi ti banalizirao svoj život da ćeš samo roditi, da ćeš se roditi, živjeti, više patiti nego živati i na kraju krepati nekakva životinja, negdje ti, kako ide pjesma o Balaševića, ono, klonula mu samo glava ko da drema, ko da spava. Znaš, ono, osrčane kapi, umreš, nema, zakopavite, pojedite crvi, nestaneš. Ono, kad bi čovjek tako razmišljao, ono, masu ljudi bi diglo ruku na sebe i to, ono, trebaš imati neki ideal i voliti, ono, voliti život na neki svoj način, zavoliti ga i prihvatiti ga, onda je to super, ali ako ti gleda banalizira, život je puno više loš nego dobar, ono. Puno više problema ima nego... Sve zavisi, ali definitivno trebaš imati neki ideal. Ideal i smisao života. Jedan ragbi igrač sa Novog Zelanda koji je umro pre 3 ili 4 godine je još tada izjavio da ćemo za 100 ili 150 godina svi biti zvezdana prašina i jedino što možemo uraditi jeste da živimo neki korektan život, moralna, ispravan, tako da bi se ljudi mogli sjećati imena te zvezdane prašine. Pa da, da. Pa ako ćemo i samo kemijsko sastavu naših tijela, naša tijela su sazdana od zvijezdanih materijala, od svega toga što je oformilo, svega toga je svemira što je oformilo ovu planetu, od ugljika, od vodika, naša tijela, u našem tijelu imaš krv koja ima željezo, hemoglobin, koja željezo, kako dolazi uopće do željeza, do kemijskog spoja željeza, samo eksplozijom supernove, dakle, mi praktički smo djeca zvijezda. Ako ćemo rastaviti sebe na proste faktore, mi smo djeca zvijezda. S druge strane, ako ćeš razmišljati malo filozofski, ono, ako ne gledaš kemijski, nego atomski, mi smo zapravo neživa bića, ono, kako neživa, živa smo, znaš, ono, živ sam. Znači, ajde da postoji neka mala pinceta atomska koja ćeš ti razdvojiti mene, znači ja sam sazdan od atoma, ja i ti, i sad razdvoji mene na atome, svaki atom je za sebe, ako ga odvojiš od drugog atoma, on je neživo biće. A skup ti atoma na jednoj hrpi, kad sastavi jedno tijelo, ona živo biće. Tako da, ono, ljudski život i sve to zapravo čudno mi, zapravo, koliko god mislim da znam, zapravo ne znam ništa. Koliko smo mi danas dostojni tog našeg zvezdanog porekla? Pa mi to zvezdano porijeklo znamo isto kao bakterija neka koja se nalazi u mom krvotoku. Znači, ta bakterija, ali to bijelo crveno krvno zrnce ili ko zna šta, pluta tu nekim tekućinama kroz tijelo koje sebe naziva Jurica Galić Juka, ali da li to krvno zrnce može znati, može imati tu spoznaju da je ono dio tijela Jurice Galića Juke. Dakle, toliko i mi znamo o svemiru. Kao znamo, tu smo, negdje živimo, ovo ono, ali šta je Bog, šta je svemir, šta je iznad nas, šta je vrijeme, da li uopće postoji, a ne postoji. Znaš, ono, premalo znamo, ali... jednostavno ograničeni smo umom da bi znali više. Ne znamo puno o svemiru i ne znamo puno o vremenu. Ne znamo o svemiru niti 10%. Mnogi od nas ne znaju puno ni o ugovorenim svadbama, ali zato si ti to. Kurdistan. Kurdistan, imao sam situaciju da prisustvujem svadbi. Dobro ti to malo filozofija, malo politika i ubaciš u neku stvar. Dobro miksaš, moram te pohvaliti. Dobro miksaš podcast. U Kurdistanu sam svjedočio, u tom baš gradu Dogu Bajazid, ugovoreno o svadbi između kurdske maloljetnice sa svojim budućim mužom. Oko nje okačeni neki novci, njeni roditelji su to dogovorili i ona praktički cijelo svoje vjenčanje plače. On se veseli, muški se vesele, sve te žene koje su bile tu niti nam ne gleda u oči da ne bi neki muž to optužio, šta ti gledaš tu nekoga kamermana, jel? To je pravi kurdski pir, turski Kurda na granici s Iranom, s druge strane Armenija. Opet s neke strane, šta možemo zaključiti o tim Kurdima, da su neki divljaci, barbari, tradicionalisti, možda i možemo. S jedne strane, s druge strane, opet borci su bili protiv tog Isila ja koje sam god upoznao njih, bili su skroz ok ljudi, ono, pozdravili su me, ugostili, primili, stvari možemo uvijek gledati crno, bijelo, sivo, sve zavisi iz koje točke fokusa. Uglavnom, Kurdi su s jedne strane stvarno tradicionalni konzervativni, s druge strane su ok ljudi, ono, ne znam šta bi rekao, ali nije mi bilo ugodno vidjeti ženu koja plaće sa 16 godina na svom piru u 21. stoljeću, ja? Ljenčanju, piru mi kažem. Sada neću miksati, ali si me postakao da te pitam nešto što nisam planirao. Kažeš da su to neke njihove tradicionalne vrijednosti, da ne možemo to shvatiti. Da li ono pleme Korovaji što živi u krošnjama na 40 metara visine možda blagoslovljeno zato što nema dodir sa tehnologijom i sa ostatkom ovog osvješćenog svijeta? Pa, ne znam šta bi ti rekao. Sigurno drugačije život doživljavaju nego mi. Možda da su upoznali čari, ne znam, toplo, klimatizirano stana, da se rodili po nekom sretnom zvijezdom, da im je tata ostavio imanje, da ne mora raditi ništa, možda bi rekli odnijeti vrag stablo i to, meni je bolje ovdje gleda u džakuzi, gleda televiziju, dovodi nekakve žene kući, nešto, se zavisi, ali ako ćemo ono gledati globalno, možda vjerojatno žive kraće od nas, ubijaju ih neke bolesti koje su mogla možda izliječiti se sa nekim antibiotikom i s nečim, jel? A s druge strane, možda za tog svog života od 40 godina u prosjeku možda prožive 3 naša života, em što je percepcija vremena ovisi o promatraču, tako da ne protječe meni isto vrijeme, ovi 7 dana što sam na ovoj Balkan turneji, prošlo mi ono, evo ovako, a njemu 7 dana možda traje ko mjesec dana, kad nemaš televizije, kad ja sam stvarno ovisan mobitelom, to gledaš, no. Drugačije nam protječe vrijeme, možda su oni zadovoljniji sa svojim vremenom i više pričaju sa svojim potomcima i sa svojom obitelji nego mi, ono, teško je tu vidiš šta je tu sreća i ko je tu upravo. Spomenuli ste sada nekoliko puta vreme i onda je logično da vas pitam, da li je duže u praksi kada vam žena kaže sačekaj mi još samo minut ili kada u Indiji prevozom trebate da pređete između 2 tačke? Je, razlika je velika. Definitivno postoji poimanje to vremena i ovisi o promatraču, to je zakon kvantne mehanike, pogotovo kod žena, vrijeme ne protječe isto. Kakav je taj indijski prevoz famozni? Indijski prevoz je, zamisli Indian Railways, zamisli sustav te željeznice, to je 3. mislim željeznica po broju vlakova i mreža tih šina, kako zovemo, to kompleksa na svijetu, zapravo kineska i američka, možda kanadska, ali zamisli državu 1.300.000.000 stanovnika i gdje se svaki dan možda par miliona, možda 10-tak miliona ljudi nađe u vlaku i cirkulira diljem Indije. Vlakovi su nešto što bi doslovno preporučio svakom ko ide u Indiju, ko žele iskusi pravu Indiju, da se provoza vlakom. I Indija je ono, vlak je sinonim za Indiju, jednostavno treba se voziti s time ako ste dolje. Koliko je ona podeljena kao zemlja u tom tehnološkom smislu, jer sam pročitao da trenutno ulažu najveća sredstva na svetu da bi unapredili svoj svemirski program, a ujedno ljudi septičke jame čiste ručno. Točno. Velika Indija je jedno mjesto koje je neusporedivo sići na planet. Evo, Kinezi sad imaju taj ogromni ekonomski rast i to je nešto fascinantno, ali po mene najfascinantnija zemlja na svijetu je Indija. Zemlja u kojoj ljudi umiru, ne znam, ospica, boginja, neke stvari koje se mogli riješiti, ne znam, s jednim posjetan obiteljskog liječnika, a s druge strane lete u svemir, šalju te satelite, imaju taj jak svemirski program, iako su, ne znam, među prvi 5 vojne sila svijeta, koji imaju par tih milijunaša isto svjetskih, koji imaju jako bogate ljude, s druge ljude koji žive u nekoj kanti od ne znam, od goriva ili nečega, kojima je jako teško. Indija, ja sam prvi put u Indiji je jedna država u kojoj sam plakao od muke i od sreće. Indija te uzme, sažvaće, prožvaće. Indija je, uvijek kažem, ponavljam se, uvijek Indija i božansko, Indija i 9. krug pakla, Indija je sve. Toliko različitih klima, regija, naroda u jednoj državi, to je nevjerojatno neusporedivo s ičim niti približno. Hoćeš nam spomenuti te 2 situacije? Smeh i suze. Pa prva situacija, kao već baždaren putnik, putujem u Indiju, ako sad ću je sa žvakanju, apsorbirat, dobra stara Azija, digneš prst, taksi, pićiš dalje, isto ko na Tajlandu dole. Međutim, sve drugačije, apsolutno. Dolazim u Indiju, išao sam i ruskim aeroflotom, znači Zagreb, Moskva, pa vamo tamo, prođu 2 dana. tebi se spava, jako se nervozan, iskrcao se negdje gdje je zagušen zrak, gdje je vruće. Ok, ideš, zaustaviš noga taksistu, tojeg se noga vozača je tuk-tuka na 3 kola, on te lažete u oči, kažete ne, danas ne voze vlakovi. Kako ne voze vlakovi? Pa danas je taj festival Divali, puno je turista, treba si na vrijeme uzeti kartu, ali ja imam jednog prijatelja koji će ti pomoći, odvede me turističku agenciju. Ja govorim, pa dobro, da ti objasnim. Dobro, ne znam engleski, ja ti nisam idiot, znaš, nisam ti klasični turist, nego putujem, znam, ali nemoj praviti budala, ako treba je $5 više, odvedi me tamo, I tako, na kraju je stvarno bila neka glupost, ali mišlja nešto, uglavnom izlaga me par stvari, i na kraju nisam išao vlakom, nego sam se iskrcao na autobus, postaje nekim minibusom sam išao za Jaipur, glavni grad države Rajastana na sjeveru, i sad mi se spava, sad mi stvarno puna kapa svega, nosim 33 kila opreme, 12 na prsima, foto opreme na leđima, ostatak, i baš sam umoran. Jedan prizor, pogledam kroz prozor, na uglu ulice pas jede mrtvo psa, razumiješ. Malo dalje, neko dijete ispod kamiona popravlja nešto oko kamiona, ali dijete nema možda 8, 10, 11 godina, ne znam nijak koliko. Po njemu curi ona kolomast, po licu, cile umazan, prizor iz pakla, jednostavno ne možeš vjerati da to postoji, a sve vruće, gori asfalt. Idem dalje. Ne znam, krava koju raste noga, 5. noga ode iz leđa, neki deformitet, neki ljudi, sve nešto, dolazim u taj Jaipur, došao sam već dan je, taj Jaipur nije kod na njim slikama, sve pink neki grad, neke boje, sve nešto spaljeno, nigdje nikoga, ulazim doli Indija, dosta jeftina, spao inače da stigne, ali evo sad stvarno sam i preko Booking.com-a, to je normalan grad, veliki, sve funkcionira, po tom pitanju rezervira sobu, ma ni ta soba nije ista ko na Booking.com-u, propada noga kroz parket, sobe buhe, nešto, sve loše, još mi vadi ogromnu neku ovakvu knjigu, ovako široko, otvori ovako i napiši ime oca, ime majke, kad si došao koji avion, ja kojem spavam se, evo i tebi $par više, samo eto ti popuni to sve, nemoj meni vratiti im putovnicu, ništa im spavat. I odem u tu ružnu sobu, tu sam naravno plaća bio, znači suze mi udrle automatski, nešto sa plaćem, nego od muke. I želim se vratiti kući, stvarno, ja kao zaviklo Šarlok, stvarno nisam psihički spreman, baš sam umoran. Idem malo spavati, ospavam par sati i sad čuješ sa onoga gradskog razglasa, probudi me nešto kao znaš, javni razglasi po stupovima i nešto, i to se ponavlja neki čudni sklop riječi, koji se ponavljao kao neka reklama, kupite taj proizvod je najbolji tu. Ja govorim, gospeti, drage, ne mogu sad niti spavati, ja govorim, ovo je totalno ludilo, jako ima koji avion za ići kući. I pogledam kroz prozor, već je lagano kapa mrak, prvi dan festivala Divali i totalna druga Indija, vani puno slonova, hindusa, muslimana, boja, oni ljudi s kobrama, vatre, nešto, ljudi na ulicama, uza fotoaparat, odjedan put, sve mi je lijepo, sve mi je fotografiran i super, onda opet te dignu žice, ideš fotografiran, njih stoji za leđa, ti ide pa te prate, pa žele sa temo selfie, ti odradiš 100 selfija s njima i sad želiš ti radi svoj posao, fotografira druge, ne možeš od njih koliko je njih ima, ja u jednu ulicu, njih 100 u tu ulicu za mnom, ta opet je izluden. Ali do kraja putovanja super, kad te Indija prihvati, to je ludilo. Isto tako situacija kad sam plakao sreće, kad sam došao u grad Amristar na sjeveru gore uz Kašmir, uz grad jedan Sika, to su oni likovi, Siki su likovi koji nose ne turbane, pa nose ne noževe, to izgleda onako zastrašujuće, u biti su jako elokventni ljudi. To su sekte, da? To je, vjerujem, recimo, oni guru Nanak, vjeruju nekog gurua koji je bla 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 postavio na kraju neka knjiga, pa štuju tu knjigu. Ali uglavnom jako su prijazni ljudi, izgleda opasnost s tim branama, turbanima, noževima, ti nekim češljevima, to nekom čudnom odjeću, ali u biti jako su školovani, pričaju engleski, dobre su zanatlije, i kad dođeš gdje je taj njihov zlatni hram u Amristaru, oni te svi dočekaju, kao pogotovo ako si stranac, pa ti žele ugoditi, pa ti da poklon, pa ti da čaj, pa svira neka muzika, taj hram je u zlatu, pa svira neka muzika koja te toliko opušta, koja te toliko digra u srce, nakon da ti krenu suze, sreće, kao vidiš, Tako da Indija te zapravo prožvaće, izmiješate tvoje emocije, Indija definitivno nije za svakoga. za mene je definitivno bila, jer ono koje sam dole fotografije napravio, to je nevjerojatno. Onda se opet vratim sljedeći put u Indiju, opet mi naprave taj isti cirkus, onda me taj laže, opet da mi je izgorija hotel, ono, opet isto prolaziš, pa se opet naljutiš, pa ono, sam bio za vrijeme festivala Holika, bacaju onu boju, tako ono, Indija mi je super, ono. Da li je možda baš to što se dešavaju i te loše stvari, neki začin koji sve čini kompletni? Je, definitivno, ali neko to ne može zdržati. U Varanasiju gledaš one mrtvace, pucketaju one kosti, koža, oči, ono, eksplozija od vrućine, jel, kad gore oni mrtvaci, leševi, ono, imam fotografije, onako poznate su, dosta ljudi koji vidjeli ono gdje pas gricka ljudsku lubanju, ono, sasvim normalno, jel, naladno, što se kaže, niko se ne okreće od Indijaca. To je Indija, ono, jednostavno je takva, ako to ne možeš prožvakat, ne možeš dolje. Inače su deve ili kamile tipične za Egipat, a ti odeš na sajam deva u Indiju. Sajam deva u Indiju, grad Puškar, pustinja Tar i najveći festival deva na svijetu. Baš u to vrijeme sam tepirao da budem i to par dana prije zvaničnog, ono kad te dolaze nomadi, kad se pale ne vatre, kad nema niti jedan turistu. I doživio sam taj sajam baš ono atipično, ne turistički, nego ono spavajući tamo s njima, fotografirajući to sve, tako da ono, i ogromne su te deve, često mi muka gledat kad i dresiraju pa i tuku i svašta, i tako, ima dosta tih i Roma i konja, dosta trguju s tim konjima i devama, to je interesantno za vidi, zna bi okrutno, ali svakako fotografski zahvalno. A kakav je taj njihov nomadski život? Možeš li recimo zamisliti da neki emancipovani Evropljanin iz Londona, iz Beograda ili Zagreba ode tamo, odrekne se svega pa živi po tim šatorima? Može živjeti, ali smatram da to nije za nas. Druga stvar, kad vidim ove zapadnjake koji dođu dole, onda obuču indijsku onu robu, onda nešto, one su prosvjećeni, one su, ma njima se Indijci, većina Indijaca i se smije. Ti Indijci danas su obučeni kao ja i ti, manje ja, više ti, normalni ljudi, normalno se oblače, dođe neki zapadnjak, on samo obuče ko da je došao, ono, ne znam, ko da je u Splitu sa na rivu došao neko, obuka se u vrličku nošnju iz 17. stoljeća. Normalno da mu se svi smijali, ili u Beogradu da je došao neko, ne znam, sa iz Palanke do nekoj narodne nošnje, ja? Tako da oni, zapravo se njima Indijci smiju kao i dođu, ono. A težak je taj nomadski život i ko se nije rodio u tom okruženju, to je, ono, nedostatak i vode i često i te obitelji zaista nemaju šta kažu, zamrle su te tradicije, da oni jašu te deve, ne, dosta ti obitelj, nema nikako auto, ništa, deva je jedino prijevozno sredstvo i jedina životinja koju imaju i težak je život, pogotovo za žene koje nemaju baš sva prava tu, ono, koje su ono, u drugom planu. Nije to baš tako ono, cool i simpatično u realnosti, to je jako težak život. Rekao si jednu jako zanimljivu stvar, a to je da kada ljudi iz Europe odu u Indiju, onda se oblače u tamošnju nošnju. Ne svi, nego neki, jel, koji zabriju tu priču. Šta tera čovjeka da ide sa tim principom, ako sam u Indiji, neka budem veći od Gandija? Pa ne znam nijako je to sklop u glavi, ali je to neki new age, neka priča, iako Indija privlači ljude, već ima stoljeće, ljudi dolaze dole i ti i avanturisti, ljudi, ti neki romantični svačanja, ali mnogi se vrade opečeni Indijom, iako neki pronađu zaista svoj mir, jer Indija zaista, ako pronađeš sebe u nekoj priči, Indija zna, stvarno bi božanska, ali ono, ako to tumaraš bez cilja, misliš da će se Indija sama otvoriti zato što ti obuka neku tradicionalnu indijsku robu, prožvaka će te Indija samo tako. Kod nas je sveštenstvo uglavnom kompromitovano, vežemo uz njega i pedofiliju i neke novčane mahinacije, međutim u Indiji postoje sveštenici koji se trude da ne zgaze bubu ispred sebe. Pa postoje, općenito, da, čudno gledajući, ima, ne, ajmo, spomenuti džaniste, pričaš o njima. To se radi o tim svećenicima. Ja sam reći da postoje i u budista i u hindusa licemjerje veliko isto kao i kod naših, to je definitivno i nema tu zbora o tome, ali ajmo reći na neki način drugačije. Ali evo, sad kad sve spomenijete, radi se o vjeri džanisti i oni su toliko ekstremno dobri da oni ne da ne ubijaju životinje za jest, oni ne ubijaju ni biljke koje moraju umrijeti da bi se oni nahranili tako. Neće jest gomolj, neće čupat biljku iz korijena, nego ako će može pojesti lišće, mahune, nešto jeli što će se obnoviti, znači apsolutno ne uništavaju niti jedno životno biće. I njihovi najposvećeniji ti pripadnici čak metu metu ispred sebe onim, mislim da su paunovi na onim repovima, metu ispred sebe da ne bi koju bubu zgazili, jako to po meni nema smisla, jel, postoje životinje na bakterijskoj razini, uvijek ćeš nekim kretanjem ubiti neko biće, ali oni kao smanjuju tu na najmanju moguću vjeru i čak i stavljaju maske preko usta da ne bi koje kukca slučajno udahnuli, jel, što je po meni malo radikalno, ali dobro, ok, poštiva. I ono što mi je definitivno fascinantno i ono šokantno, da najposvećeniji od njih odluče kad će umrijeti, znači kad smatraju da su dovoljno stari, da su dovoljno vidjeli, da su dovoljno dostigli, jednostavno počnu sebe uskraćivati za vodu i hranu i sami sebi ugase život. To mi je ono, tako sam znam za jednu baku, ali nisam bio, baš srećom možda je bolje u toj situaciji da je s njimi umiruću, ali su mi rekli da je posvećena i da lagano se gasi, a to gašenje može biti i po pol godine, godinu traja dok oni lagano sebi smanjivaju resurse, dok toliko se ne iscrpe da samo zaspu. U toj priči čini se da ispaštaju jedino paunovi. Pa da, osim ako ne traže to perje koje je ispala, ne vjerujem da čupaju nas licemeri. Ali ima tu i druga strana sa grupacijama koje su sklone i kanibalizmu. Kanibalizmu, pa da, prepostavljam da smatraš za njihove svete ljude, hinduske svete ljude koji se dijele na saduje i agore. Saduji su, ajmo reći, manje ekstremni, osim što čudno izgledaju, onako, malo ekscentrično, ali su u biti cool tipovi, oni su po cijeli dan drogirani ili napušeni ili pijani ili nešto, samo da stvore nekakvu svoju konekciju sa Bramom, Šivom, Višnom, ovisi koja je varijacija na temu, a postoje i agori koji su ekstremna skupina, ali ona si ekstremna od najekstremnijih i ovi saduji pare male bebe naspram njih, ma kako čudno izgledali. Ti agori su hinduski, kako sam već rekao, najekstremniji ti svećenici i poznati su po tome što rade najogavnije stvari za svog života, najodvratnije, jer smatraju da samim time će najbliže tome, da je to najbliža konekcija prema Bogu, o jednom od bogova u koje vjeruju. Jako hinduizam je jako komplicirana tema, zato sad zapinjen, jer da samo pričam kako funkcionira hinduizam, kojeg nisam shvatio, niti jedan indijac može shvatiti, jer postoje varijacije na temu, to mogli bi o tome pričati sa satima. Ali uglavnom, smatra se šta te lošije, ružnije stvari oni rade za ovog života, da će prije Bogu, tako da oni znaju, ako ne izgori meso čovjeka u tim kremacijama ljudi uz rijeku Ganges, smatra se jako lošim znakom ako ostale od tog mesa i onda obitelj se vata za glavu kako će sad Bogu i onda njihov zadatak pojesti to meso. Znači oni bez problema na ladno će pojesti ljudsko meso i čak će biti bogato nagrađeni od tih ljudi koji će im to platiti. Isto tako znaju općiti sa mrtvacima, znaju piti urin, znaju svakakve grozote rade ovoga svijeta što su normalno čovjeku nenormalne, ali to je tako vjeranje, to je Indija. Inače ti agora nema puno, žive u nekim špiljama, žive u nekim šatorima s druge strane rijeke Ganges i praktički znaju poluditi koliko eksperimentiraju s LSD-em, sa drogama raznoraznim, oni su konstantno ludi i oni su stvarno baš realno bolesni ljudi. Sad možemo to tumačiti kako hoćemo, ali to je Indija. Izgledom ne ličiš na tipičnog Indijca. Da li ti je tvoja specifična građa, imaš gotovo 2 metra, čini mi se dosta preko 100 kilograma, pomoć ili nedostatak na putovanjima? Pa slušaj, Indijcima su atraktivan za fotografiranje i ono su stvarno ko priljepci oko tebe, jako su dosadni. Non stop, selfie, sir, I need a selfie. I to ti iz početka simpatično, poslije ti počne smetati. Užasno, koji njihovi trgovci, sve. Što se tiče same neke opasnosti, da te neko nešto dira, zeza, nije Indija tako, ali ako zna bi situacija da tvoja građa ne predstavlja ništa, ne znam, u pustinji Tar je bila situacija sa 5 cigana, da 3 me zapričavaju, 2 za leđama i da me pokušava bunariti iz rusaka, nešto, znaš ono. I koliko god ti htio biti kozmopolit, dobar, cool, ti moraš pokazati neku dozu agresive, inače neće te pustiti na miru, bez obzira na moju veličinu i to sve. I onda se dogodio i tu jedan, realno, nema šta reći, jedan šamar, znaš ono šta radiš, ne, joke, ovo, ima ja, tu sam samo nosim nožić neki na put i to sve, i onda shvate da nisi baš neka žrtva ko će tek tako opljačkati, jel? S druge strane, ne znam, bila situacija isto tu, kad je bila taj nomadsko naselje, je bila jedan par, sredovječni par iz Danske, Skandinavije, ne znam di, i žena jedna, ono, milosrdna, da ti indijskoj dječici novce, tu najveća greška života bila. Pa nju su maltretirali, ono satima, dok nisu pozvali taksi, okružilo i po sela, daj, meni daj, a to toliko napadno da ti 100 ruku oko tebe, pa je vate za dupe, pa ono, užas, ja ne znam kako je muž nije, ono, užas, tako da neka trebaš ti, a ne ti, a moraš pokazati neku agresivu za tvoje njihovo dobro, jednostavno, ne znam, ali nije Indija toliko agresiva, ni ta Azija, koliko ono Južna Amerika i Srednja Amerika, to je ono, i šta najveće svega, to su vjere, ono, praktički naše, kršćanske, ono, koje se tumače totalno drugačije i svi se, ono, krste, svima, sve, ono, mama mia, mama Marija, sve, ono, sa Bog na ustima, ono, ukrabiti, ono, mrtvom čovjeku dukate, ono, s očiju što se kaže, razumiješ? Tako da, ne kažem da je kršćanska vjera loša, baš su cool ovi hindusi, jel? Nego, samo tumačenje je možda podneblje, ne znam kako, ali eto, ispada da je kršćanska puno agresivnija od hinduske i budističke. Možemo onda konstatovati da je umjesto rezervne odeće na neko takvo putovanje puno potrebnije nositi zapravo stav. Pa stav, da, sigurno stav. I da budeš jedan njemi promatrač, a ne aktivni sudionik neke priče, da ti pokušaš biti već Indijac od Indijicana. Čuti, gledaj, uči, spoznaj, komuniciraj, stvori neko prijateljstvo, sve pet, ali ne možeš biti već Indijac od Indijicana. Nije prirodno. I dok ti privlačiš pažnju drugih, tvoju je pažnju puno pre nego pažnju ostalih privukao Černobil. Černobil, da, prije ove istoimene serije Černobil, koja je ono postala sveopće ludilo na ovom planetu i kad su svi krenuli... Pitaću te odmah, evo sad, dostavio sam to pitanje za kasnije, kakva je ta serija po tebi? Pa okej, još da oni govore na ruski, bilo bi super, no, kad vidiš one socijalističke sve urede, ono, sav taj štih od jedan po ono govori, ono, oksfordski, engleski, ono, nekim štihom, ono, malo mi je neuvjerljivo, ali dobro, po meni jako dobra serija. Ne mogu reći da je loša. Dapače, uvjerljiva. Samo mi ono, ne leži baš engleski jezik, ono više volja da je rusko-ukrajinski, ne znam. Ali, bilo ga zanimljivo vidjeti u vrijeme, i sad sam u kontaktu sa jednim likom koji nas odveo dole, bilo ga zanimljivo vidjeti to vrijeme prije par godina, a već sad kažu, kako vidim sa slika, od tog lika koji nas odveo, taj Nikolaj Fomin, dosta su posjekli tih stabala, posjekli su tih šikara grmlja, jeli, da sva ta silna vojska influencera, influencerica, da i ne bi štiklica zapele dio oko neku granu, nešto, on su sve to poravnali i Černobil je naravno izgubio na draži, ono, mi kad su se penjali na one nebode, gledaš ono džungla ispod tebe koja je pojela te nebodere od jampusa, je sve to nešto prohodno, fancy, ono, ne bi se čudio da im prodavaju neke hamburgere, da nešto, naravno, jebi ga, čim krene masovni turizam, sve pada u vodu. U pitanju je zapravo grad koji se zove Pripjat. Pripjat, da, ljudi griješe kad kažu Černobil. Zapravo se nuklearna katastrofa 1986. dogodila u ukrajinskom gradu Pripjatu, gradu udaljenom par sati od Kijeva, gradu na blizu granice s Bjelorusijom, grad koji ima neka 50.000 stanovnika i koji je bio namijenjen za radnike na reaktorima 1, 2, 3, 4. Dakle, katastrofa se dogodila 1986. u Pripjatu, a ne u Černobilu. Černobil je istoimena oblast u kojoj se nalazi Pripjat i doduše zaista postoji grad koji se zove Černobil, ali nije se u tom gradu dogodila katastrofa, nego u Pripjatu. Černobil je udaljen par desetaka kilometara dalje. Nisi istoričar i nisi hroničar, ali imaš li možda uvid šta se dešavalo tog dana? Pa nisam siguran, sad točno da ne pametujem pa da neko ne kaže da sam glup ili govorim krivo, ali uglavnom sa hlađenjem reaktora jezgre samog tog reaktora broj 3 ili 4, ne znam, falili su jednostavno ljudska greška koja je dovela do zapaljenja i eksplozije same te jezgre za koju su vjerovali da je nemoguće i... Uglavnom, dogodilo se to da su sovjetske vlasti 3 dana tajile, kako svijetu, tako i svom narodu, dok nisu Šveđani definitivno potvrdili da taj radioaktivni oblak dima dolazi s tog mjesta, da je ruski, da je to, onda su priznali svijetu, međutim već je bilo kasno za njihove ljude i vatrogasce i ljude koji su živjeli tu Pripjatu, kažu možda i da je milion ljudi je izgubilo ili će izgubiti život u konačnoj bilanci oko toga svega. Ono, to je jedno strašno mjesto, to je mjesto zapravo koje je ispustilo tolike količine radijacija koja je pala 1000 bombi hirošimskih, jeli, i one koje su pale u Nagasakiju. To mjesto danas pokriva sarkofag koji ima rok trajanja 100 godina, to je drugi po redu. Taj sarkofag je najveće građevinski potkvat čovječanstva, čak kažu da je veći od gradnje samih piramida, jel? I to zlo i dalje tinja, ta jezgra i dalje se nalazi u tom reaktoru, ali evo, dok je tog sarkofaga, ono, ljudi su koliko toliko zaštićeni od toga. Rekao si da i do same eksplozije je došlo zbog ljudskog faktora. Da, ljudskog faktora. Odvojit ćemo se na trenutak od Černobila, moram te pitati koliko često uopšte u svijetu dolazi do tih nesreća kojima su uzročnici ljudi koji nisu dorasli nivou tehnologije danas. Pa evo, bilo je ono i u Fukushimi, da li kako se već točno kaže u Japanu, ali to je bila, ajmo reći, prirodna nepogoda koja je zadesila tu nuklearnu elektranu, ali za ovo je definitivno kriv čovjek i jedna nepažnja. Jednostavno čovjek se susreo s nečim što se nikada pitali su nekog glavnog sekretara, pa kako da riješi moj problem, ono, ovaj mu radnik odgovara, gle, susret ćete se upravo s nečim čime se čovječanstvo još nije susrelo, ne znam šta da napravimo, ono. Ideš li gasi, ne valja, pa su posipali pijesko, nekako su gasili, ali to je odnijelo puno ljudskih života. Ti likvidatora, ti vatrogasaca koji su ulazili, praktički nismo znali gdje ulaze, ono, stradavali su, raspadali se u par dana, ono. Postoji jedno mjesto zanimljivo koje se zove Slonova stopala, koje, ajmo reći, sama lava, najveći, on je najgori dio radioaktivni koji se izlio u reaktoru i formirao je, znači tolika je bila temperatura da se otopila nekakva formacija u obliku stopala, da se formirala i kaže se da je to najradioaktivnije područje na planeti. Dakle, dan danas je toliko radioaktivno to Slonovo stopalo, veličine možda u studija, nije puno veće, ali da je toliko radioaktivno da, recimo, da se ne može izmjeriti prvo ničim. U ono doba, današnje doba, ne postoji uređaj koji može izmjeriti radijaciju koju emitira to Slonovo stopalo. I zanimljiva informacija je da pretpostavka da čovjek kada bi samo malo prošetao u blizini toga, ne dirao, ne ležao na tome ili nešto, samo kad bi par minuta prošetao oko toga da bi mu se tijelo raspalo za pol sata, sve stanice u njemu. Tako da to ono praktički stvara nešto prestrašno. Postoji li možda neka procena koliko će vremena proći dok Černobil opet bude pogodan za ljude? Pa u ovom slučaju nije problem, ne znam, mi smo imali Gegerove brojače, vani se može živjeti, ne znam sad da li neko može kopati zemlju ili nešto, u zemlji je zakopana taj kontaminirana drveća i površinski sloj od prije, ali vanjski faktor što tiče života može se živjeti jer ono ne pokazuje taj brojač nikakvo zagađenje, nikakvu radijaciju, dapače radijacija koja je puno manja nego, ne znam, u avionskom letu, preko oceanskom ili kad, ne znam, radimo neku snimku zuba ili nečega, jel? Nisu to velike doze radijacije, ali definitivno postoje doze koje jedan dan nije problem biti u Černobilu. Sada da si godinama tu, sigurno svaki dan apsorbiraš tu opet koliko toliku razinu radijacije, a zemlja neobradiva i sigurno će proći i na 1000 godina dok se to sve skupa apsorbira. Što se tiče s onim što se nalazi u samoj tom sarkofagu, ko zna da li će ikad to razgraditi. Ja se možda uzimao neke suvenire, kovanice, predmete? Ne bi to bilo pametno, prvo ne bilo moguće, a drugo ne bilo ni pametno, zato što bi sasvom ponio sigurni karcinom kući, zato što je željezo najviše apsorbira tu radijaciju, pogotovo one kopće i taj metal što su nosili ti likvidatori, ti vatrogasci koji se danas, ta odjela se mulač u podrumu bolnice, pogotovo i sad kad bi neka budala, ne znam, ponijela to za suvenir kući, ono, ponijela bi nešto što isijava veliku radijaciju i to je velik problem. Ali eto, srećom i kad bi se našao neko dovoljno glup da to nosi kući, ne bi vjerojatno ponio sa sobom, postoje na izlazu dva rengena, dva uređaja kroz koja moraš proći i koji ti detektiraju da li imaš šta radioaktivno na sebi, u sebi, sa sobom. Tako su se neki vraćali bez donjeg veša. tako se neki vraćali bez donjeg veša. Kada ste išli za Černobil, nisu novine nešto bile baš zainteresovane da isprate tu priču? Ne, da pače, čak sam ljudi govorili, one tipično one seljačke baze, pa svijetlit ćete, pa ovo, pa dobit ćete 2 glave, 2 penisa, ne znam, znaš ono, neka ona narodna ruganja, ali međutim kad krenula ova serija vojska influencera, vojska ovih žena koje, znaš, zanimaju ti statuse s neobičnih mjesta, te objave, Instagram, svi su krenuli masovno, da li kažem, taj Nikolaj Fomin da se ne može obraniti, ono, od ljudi koji idu sad dole i da ono ne mogu odraditi te ture koliko ljudi sad ima. Čak ću ja, mislim, jednu turu vodi sad 5. mjesec za Hrvatski klub putnika, ono, šema će biti da zarade neku kunu i da ponovno se vrati dole, pa dok bude ta ekipa malo obilazila, ja ću ponijeti malo drona, pa malo posnijem za YouTube, nešto je tako da, vjerojatno ću se vraćati dole. Koliko je vas novina kontaktiralo kada je krenula, recimo, ta sveopšta histerija? Pa to je gorilo. To je gorilo, ono, od Indeksa pa do lokalne novina Slobodne Dalmacije, to, ono, svi su nas zvali, svima bilo zanimljivo, a kad smo krenuli, svi su nas ismijavali. Da li je tako bilo i sa tvojim putovanjima, recimo, kada si kretao na prvo putovanje? Pa kada sam kretao na prvo putovanje... Šta ste ljudi govorili? Do juče si, recimo, bio na tribini. A prvo bilo je čudno, a opet bilo i pozitivno. I s druge strane, ne znam, na prvo putovanje nisam imao neke velike novce za ići, pa opet trebalo naći neke sponzore, pa nekako vam reći, na neki način užica nekakve novce da bi ti krenuo na put, znaš. Čak mogu primijetiti kad sam krenuo iz početka na putovanje da su ljudi mi lakše mi dali nekakav novac, ti neki mali sponzori, to sve, nego kad sam sad nabija neko ime, kad sam postao... Neko je nešto u toj priči, valjda ljudi s vremena, ne znam, neću reći postanu jalni, ali ono, šta će njemu pomagati ili zašto bi, ili ono... Možda su ti tad samo htjeli pokazati da ne možeš uspjeti. Možda, čim sam, ajmo reći, uspio u toj priči, već je ono, niko ne želi pomoći ništa, tako da čim sad imam manju podršku sad nego prije, iako nije to način na koji ja želim putovati, da me neko podržava, da mi neko plaća moja putovanja. Jer ja imam sad već vlastiti pogon, sad prodajem svoju fotomonografiju, sad ću izdati jednu knjigu, prodajem svoje slike, pišem za nekoliko časopisa, to je jedan prihod koji meni dovoljan da samo financiram sebe, bez ikakvih problema, za putovanja. I tako da ne ovisi nikome, ali volio da ima nekakvog sponzora, društveno korisnog, jakog sponzora, ne znam, koji će me pogurati kao nešto što radim, nekako, recimo da radi nekako nešto što je od društvene koristi, pošto predani po školama, slušaju me osnovnoškolci, nešto se nauči, nešto se može vidjeti zanimljivo, volio da me neko prepozna i da neku kunicu, ali nije to baš tako danas. Danas se gledaju neke druge stvari, znaš, sam da se ne cijeni radi, tako da se oslanja na svoj vlastiti pogon. Pošto si rekao da ćeš ići još nekoliko puta u Černobil, jedno jako ozbiljno pitanje, postoje li šanse da povedeš svog prijatelja Šaju tamo, da imamo najvećeg partizanovca iz Torcide? Ne vjerujem da bi išao, ali ako će ići, ima slobodne mjesta, zašto ne? A drage vama Šaja, vidim, dođe na jedan podcast, drugi podcast, sve ga spominje, znači... Ja mislim da Šaja napravi YouTube da bi mogao živjeti od toga. Pa imali bi planetarnu zvezdu. Planetarnu zvezdu, ne. Govorio si o selfie turistima. Kako ti posmatraš te ljude koji će dati 2-3 hiljade evra da odu na neku egzotičnu destinaciju, onda ništa i neće gledati svojim očima? Ko sam ja da sudim, ko šta radi za svoje novce. Znaš, ko želi se pohvaliti ispred svog susjeda, komšije, nekoga gdje je bija, ili na taj način skuplja neke lajkove, pa neću ti lajkove živjeti sutra, ali to je njegovo pravo. Međutim, po meni bi bilo loše da putuje negdje da ne apsorbiram neko znanje, neku povijest, da ne naučim nešto, da ne napravim dobru fotografiju i da donesem dobru priču, ali nismo svi isti, tako da ne osuđujem, ali po meni, glupo. Koliko uopšte treba novca da bi se tvojim stilom putovanja otišlo negdje? Pa manje sigurno nego tim selfičarima, ili spavam u hostelima, u privatnim smještajima, nekad u šatoru, negdje. Znaš, uglavnom sve je to jako jeftino, jede na ulici često, ako god mogu, da je termički obrađeno, da neću dobiti neku želučanu bolest, bez obzira na sva cjepiva koja imam u sebi protiv hepatitisa, B, trbušnog tifusa, bla bla bla. Uvijek je dobro pripaze se na ulici, ali ako mogu ješću na ulici, ješću jeftinije, neću ići na putovanje da bi pija, da bi se kurva, da bi, ne znam, šmrka. bila je situacija da odem Južnu Ameriku, vrati se tu, pita me kolege i kako je bilo, ja govorim, ono, kako je bila super pejzaž, Rapa Nui, ono, ma jebate, Rapa Nui, kakva je bila droga, kakve su crte, znaš, ono, različite svijesti, ono, neko ne može vjerovati da sam otišao u Južnu Ameriku, da nisam išao tamo šprkati, ili kurva se, ili nešto, ono. Tako da, možda ću biti gledateljima čudan, neko ide samo zbog toga, ali ja, stvarno mi to nije, prioritet mi je da oni dobru priču, dobru fotografiju i iskustvo sa sobom. To je ta energija pozitivna koju želim apsorbirati za svog života. Imaš li možda nekih korelacija sa ljudima koji su sličnog pustolovnog duha, da su sa područja Balkana? Pa znam dosta ljudi koji putuju, ono, od Rostuhara, Bađuna, ono da ne nabrajam Goge, što sam ga zadnji put nagovorio da dođe u podcast Inkubator. Ono, ima dosta ljudi koji putuju, ja sam nabradac ko ne uvrijedi, ima to sva sila ljudi koji jako dobro putuju, jako kvalitetno rade svoj posao. Nekome to nije posao, nego životni poziv, ali svi su to priče super. Ono. Rostuhar je po meni jedan, možda u ovom trenutku, jedan najbolji putnika, putopisaca u ovom dijelu Europe. A kako uopšte gledaš na njih? Koliko se vaši putevi razlikuju? Koliko se, recimo, razlikuje put tebe i Vedrana Bađuna? Pa, put mene i Vedrana Bađuna se razlikuje po priličnosti, da sam ja klasični reporter, fotograf. Ja, recimo, on je lik koji je avanturist i koji apsorbira avanturu i želi doživjeti nešto preživljavanje, ta Bear Grylls, koji će ljudima donijeti zanimljive priče iz srca džungle, iz favele, iz to je meni sasvim super i to podržavam i to mi je ono totalno drugačije od drugih i ono sasvim cool, jel? Ja recimo ću s jedne strane biti, ako trebam biti turist, bit ću turist, ako mi je takva priča, s druge strane ću biti najveći avanturist na ovome svijetu ako mi priča vodi prema tome. Znači, meni je cilj donijeti priču, fotografiju, iskustvo. Ako to uključuje avanturu, ja ću možda biti veći avanturist od Bađuna u toj situaciji, razumiješ? Znači, ako meni neko, sad imam plan da je otkriću sa gledateljima, sljedeći put iću u Meksiko, znači meni brojeve država više ne znače ništa. Ja se ponovo vraćam u Meksiku, možda se vratio još 10 puta, znači prije bila, nisam bio u državu, zašto bi sad u Meksiku, mogu ići u Belize, ono, ništa mi te zastavice ne znači. Ja se sad vraćam u Meksiku, opet obišao sam sve majansko-astečke piramide Meksika, sad se želim vratiti u Meksiku baš za dan mrtvi Dia Mortes, kad je ono totalno ludilo kod njih, ono mrtvačke glave, slavljenje dana tog mrtvi, kako je kod nas, jel? I onda bi se spustio na Belize, Guatemala, Honduras, Salvador, sve do Kostarike, možda i do Bađuna, do Kolumbije, ko zna dokle mogu doći u ta 2 mjeseca, ali ne želim letiti, tako da će im putovanje najvjerojatnije, ako me ne otmu i ubiju, završiti u Kolumbiji, u Kostarici, ali ko zna. Međutim, što sam htio reći, ja imam saznanja od jednog prijatelja Meksikanca, koje sam upoznao u Varanasi u Indiji, on ima i novac i baš je ono svjetski putnik. Ima neke veze i saznave za neke lokacije u Guatemali, gdje su sad prije par godina mapirana mnoštva arheoloških nalazišta i piramida, zgrada iz doba Maja, za koje svijet uopće nije znao. I to nije, to nisu mapirane tim novim tehnologijama 3-4 zgrade, nego kažu na stotine, možda na 10-tke tisuća da ima tih zgrada. Ono, totalno nešto fascinantno. I on zna prilike za lokacije, neki tako da ću možda napraviti ekspediciju, ono, da vidimo recimo kako bi izgledala neka piramida koja je zakopana, ako još svijet nije saznao za nju, eto ja želim doći prvi do nje. Ona. Ako je to avantura, onda sam možda ću taj dan biti veći avanturist, nego biti avanturist na Balkanu, razumiješ? Ali taj dan, sljedeći dan će možda biti opet neki šonja koji će biti, ne znam, nekoj tržnici u Laosu i Rađu, sve što rade ostali turisti. Znači, ja sam kameleon u toj priči. Mogu biti avanturist najvećim mudima, ako mi cilj to nalaže, a s druge strane mogu slikavati tamo neke bakice, nekakav folklor, mogu biti sve, znači priča, iskustvo i fotografija. Ne plašiš se onog prokletstva koje se inače veže uz piramide? Ne plašim se, dapače. A voliš inače te stare građevine? Definitivno, to mi je čak i životni poziv, ono. Eto, znači, to su te razlike, recimo, Bađun voli avanturu i voli oni hardcore i na razini, samopreživljavanja i to je, neviđeno, dosta ljudi ne radi tu priču. Rostuha radi jednu svjetsku priču, od Sjevernog pola do, ekspedicijski putnik, svjetskih razmjera. Vaš iz Srbije, Bilankov, jel, kao se zove, on isto, njuška, možda najveća njuška na ovim prostorima, veća sviju nas, jel, Iako mi ne važemo jedan drugoga, svak radi svoje, ali ono stvarno cijeni rad ti ljudi i njega i Bađuna i Rostuhara, sve sto različiti ljudi, ono. Tako da, poštujem sve što drugi rade, ali ono, jednostavno svaki ima svoj pravac koji je praktički različit, ono, svaki na svoj način. Da, ne pričamo samo... Izvini, da, krene iz jedne tema pa u drugu, ono, od par stvari razmišljaj stav vremena. Moje poslanje i ono što me definitivno zanima, to su te stare misteriozne kulture, to su te piramide, to su te špinski ti crteži, to su te drevne civilizacije, tako da to je baš moj poziv, ono, i sve ostalo što ide uz to, ali to mi je baš, ono, to je moj dio, ono, priča. Da ne pričamo samo o stranim kulturama i o stranim građevinama, koliko si obilazio na području Balkana, imamo te piramide u Visokom. Je, zanima me ta priča. Baš sljedeći put mislim napraviti jednu mitove Bosne, pa ću opet se vratiti na piramide Visoko, pa u Foču, pa ima neka kugla misteriozna, pa dosta tih stvari da ne otkrivam sad sve. Jesi bio tamo? Jesam, bio sam na piramidi Visoko, ali ono i ulazili smo u te ja mu reći, prolaze dole, koji na izgled izgledaju zaista kao da ih je ljudska ruka radila i ne vidim ništa, ono sad nešto po čemu mogu zaključiti da neka civilizacija prije nas radila, tako da ispada da je više nešto energetski nego ljudski ruku djela. Ali ne znam, možda uvatimo Osmanagića dodano objasniti neke stvari, ali ono, vam reći da sam preletio to i da nema saznanja nikakva tim piramidama, ali zato bi baš napravio emisiju o tome da malo se više upoznam s time, da pokušam zaključiti da li se radi u istini ili nečemu što ne mogu prihvatiti kao da je to to. Nisi možda imao neka priviđenja kao što je imao Bonaparta kada je bio u egipatskim piramidama, kada je prestravljen izletao i po mnogima video da će izgubiti rat? Nisam, iako spominjao to neku pozitivnu energiju, pa ajmo reći da je ono, možda je to umisli čovjek, ali ono, stvarno osjećaš se malo ono, kao da je cool neko mjesto, ono, ali nisam osjetio ništa, ono. Recimo na majanski, na Aztečki, nije definirano koja kultura, to je bilo na piramidi mjeseca u gradu Teotihuacan u Meksiku, pored Mexico Cityja, neposrednoj blizini, neki sat vremena vožnje, sam bio na piramidi te mjeseca i čak sam zaspao na jednom mjestu, na jednoj ploči za koju se smatra da je bila ploča žrtvovanja, ono, iz nepoznatih razloga sam zaspao i toliko sam se blaženo osjećao da ne mogu pisati to. Ko da se ništa krvavo nije događalo tu, nego nešto ekstra pozitivno, ono. Dok me nisu probudili neki likovi na španjolski, nešto, ono, malo zaspao. Sa noževima i vezano. Zaspao sam, sasvim, nikad se ljepše nisam osjećao nego na toj piramidi mjeseca. Šta si obilazio na Balkanu? Mi uvijek imamo to neko verovanje da ako želimo nešto vidjeti, moramo otići na kraj sveta, ja sad ako odem... Pa samo u Dalmaciji možeš vidjeti ilirski ostavštine, znaš koliko to mi je fascinantno, to je kultura koja teče u genomu mnogih naroda iz bivše Jugoslavije, praktički ne znam možeš ništa o tome, svi ih svojataju, a niko ne zna ni kako su potekli, ni šta su, a bili su prastanovnici ovdje prije Slovena i prije Rimljana, to mi je super, ono, obilazio sam svašta, bio sam u Nišu, od Čele Kule, nadalje, te piramide visoko, ono, bio sam na grobu Save Savanovića, ono, dosta poznaje taj Balkan, Veruješ li, kad si, izvini Sašta, te prekidam, kad si već spomenuo Savu Savanovića u te nadprirodne pojave, Cepeša koji je nabijao ljude na kolaci prema legendi, pa vjerujem da je on zapravo bio samo jedan sadista, jedan okrutan čovjek, a ne vjerujem da bio i kakav vampir, pogotovo ne iz neke američke literature, tako neke stvari. Iako su pronašli u Rumuniji, pa mislim na našim prostorima neke grobove koje su ljudi probijeni, njihovi prsni grudi probijene konim kolčevima, ali mislim da to radi se o praznovjerju, da nema temelja nikakvog, da bi to bila istina. Te vampire i demone, paralelne svetove? Pa vjerujem da postoje paralelne svjetove, ali sad baš vampire iz te američkih priča definitivno ne vizualiziram tako, ali da postoje neki demon, da postoje nekakvi duhovi, neka druga stanja, svijesti, definitivno vjerujem. Ja sam imao situaciju u Indiji da mi prilazi lik i ako izbulji oči u mene, ja osjećam njegov prodor pogledom, pokušaj ulaska u moj mozak, ajmo reći u moju svijest, znači osjećam otpor. Ono, i okrenem glavu, i ono, to je toliko bilo nekako nadljudski, da sad dok sam se sabrao par sekundi, okrenem sam, nema, nestaje negdje u gužbi, ono, ali osjetio sam da je to bilo nešto jako, jako loše, i da ta osoba nije imala neke prijateljske namjere. Da li sad to sve umisli, a moguće, nisam bio ni pijan, ni drogiran, niti nešto, naš, ni pretjerano umoran da se halucinira sad na ulici, stvarno, užasno ono iskustvo, nisam ih imao puno, ali to je jedna od najstravičnijih koje sam imao u životu. Izgleda da svi putevi vode u Indiju, kažu da tamo se rode djeca i onda sećaju nekih pređašnjih života. Pa da, mislim, ne znam šta da kažem, ali svakako Indija je duhovna zemlja koju trebalo posjetiti ako imate želuca ili psihe za to i pronaći neke odgovore. Ili bar cijeniti ovaj život koji imamo. Ono. Kogoda je loše na Balkanu kod nas, ono, živimo među 5-10% nacija koji najbolje žive na svijetu, bez obzira na ovi jadni, mi svi jedno živimo, ali opet zamislite koliko su jadni kad mi bolje živimo od njih. Nama je važan taj neki nacionalni identitet i važno nam je da znamo dosta o svom poreklu. Verovatno nam čini satisfakciju ukoliko Hrvati sutra dokažu da su najstariji i da su od njih nastale sve civilizacije ili nama Srbima također, isti slučaj. Kako gledaš na tu kulturu Vinči? Pa ne znam, ima tu dosta mitologije i dosta praznih priča, ne znam, neću, nije zahvalno, ne znam, na srpskom podcastu da priča sa o vašim kraljevima, vašem genezi ili nečemu, ali mogu pričati svojima. Dosta se spominje kraljeva ovakvih, nakvih, na kraju shvatiš da maso tu ima mitova, da ti kraljeva, ti znaš im groba, ti znaš povijest, ti znaš, činjenica je da smo mi svi više manje Slaveni, koji su došli iz ovih i onih razloga migracijama na ova područja, zatekli te nesretne Ilire, Romane, naselili ta područja, razdijelili se Bizanskim carstvom vjera na dva dijela, stvorili se nacionalne identitete, miješanje na tim genetskim bazenima s tim novonastalim plemenima, jedna su slavenska plemena išla vama, jedna tu, Mač rimski podijelio na dva dijela tu vjeru i normalno miješajući se mi dole sa Latinima, sa Ilirima, sa Došljacima, ne znam, bla bla bla, ne nabrane sve te narode pa i Srbima. Naravno i vi s druge strane imate utjecaj ti Turaka, stvorili se ti neki nacionalni identiteti koji su sad nešto mrze ratuju, praktički prije par tisuća godina možda bili, sad će me neko uzeti na zub zbog ove rečenice, ali možda isti narod čak, ili barem slično pleme, ali koliko smo, možemo biti slični biti sa Rusima ili sa Slovacima, ali nešto vam reći, barem slično pleme, ako ne i dosta slično. A mi obično preispitujemo tako druge narode i druge kulture, a da jako malo naučimo o sebi. Ti si u jednom videu pokazao da zapravo na nekom krugu od kilometar ili dva može se vidjeti puno toga, lovio si poskoke rukama. Da, definitivno. Samo Vrlika jedna u kojoj sam snimao emisiju, Postojbenik Lukasa, to su po predaji neka tri brata, sestre Hrvata, Tuga, Buga, Vuga, ne znam. Jedan od njih je Klukas koji naselja područje Vrlike, tu Vrliku spominje jedan povjesničar, čak turski, Čeblje Vlebija, koji je obišao svoje prostore, Beograd i Niš i sve ove bivše gradove koje su bili po Osmanskim carstvom, pa opisuje kako je bilo onda u Beogradu, pa opisuje čak i tu Vrliku, kako ti ljudi izgledaju. Pa ne znam, samo na tom području te Vrlike, prvo te prirodoslovne stvari, te strane, ti poskoci, pa špilja sa šišmišima, pa mnoge špilje, pa izvor Cetine, pa pravoslavni manastiri, pa katoličke crkve, pa tvrđave koje su mnoge vojske prolaze kroz nju od Turske, Hrvatske, Krajiše. Milion ti miješanja naroda, miješanja nekih povijesnih događanja na jednom malom prostoru jedne Vrlike, od rimskog doba pa nadalje, koliko se tu stvari može vidjeti snimiti, da stvarno nije potrebno ići u Brazil, ne znam, ili u Afriku negdje da bi doživjeli nešto novo, koliko u neposrednoj blizini, ne znam, jednog Splita možeš vidjeti, tako je, svugdje na Balkanu ima zanimljive stvari, ovo je stvarno mjesto na kojem su se susretale raznorazne vojske, narodi, vjere, kulture i ovdje gdje god malo zaprpaš s nekim krampom mašlina, naćeš neki artefakt, naćeš neki novčić, naćeš nešto, čudo. Kod nas još ima ti rimski putova, Napoleonovi putova, Austro-Ugarske zgrada, stvarno, fascinantno. Balkan je čudo i stvarno želim šta više vremena posvetiti ovdje istraživanju Hrvatske i regije. Nekada su fotoaparati sa kojima smo pravili fotografije bili idioti, a danas imamo jako puno ljudi koji imaju dobre aparate, a oni su idioti. Pošto ti praviš fantastične fotografije, ja te moram pitati šta je zapravo bitno da se dobije neka sinestezija? Pa evo, ja recimo nikad nisam fotografsku školu završio, niti sam imao nekog mentora, niti sam gledao nešto, neke videoklipove. Upravo si ugasio 50% fotografskih kurseva u Srbiji. Da, tako mi ću ugasio. Pa neće se niko prijavljivati na te online tečajeve. Pa dobro, nije loše nekom... Neko shvati samouk, nekome treba neko pomoć, tako da tečaj je jedan jako dobar, jer prebrzo to ide. Ko se sad ne prilagodi toj priči koja napreduje iz dana u dan, jednostavno će zaostao vremenu. Međutim, mene to ne dira, ja imam svoj pravac, taj putopisni, uvijek će portret biti portret, uvijek će dokumentarna fotografija biti dokumentarna, ne možeš mijenjati dokumentarnu fotografiju, sve ostalo možeš, Photoshop i ovo, ali dokumentarna mora ostati realna. Ako realnost uopće postoji, to su opet sa neke druge filozofske teme. Dotačimo se upravo i toga na osnovu fotografija, da. Uglavnom, za mene je fotografija prije svega svjetlo, emocija i sreća. Prvo da imaš, ako želiš nešto, moraš imati sreće da uopće naiđeš na neki motiv koji će slikati, onda da imaš uslov, da imaš čime slikati, onda da poštuješ neka pravila ili da ih kršiš, ovisno o tome. Ali uglavnom trebaš imati srca, trebaš imati emociju. Fotografija je emocija, ako nemaš emocije, džabati sve. Danas imamo mobitele, imam Huawei P30, stabilizacija naša, ali stvarno su slike, danas ne trebaš biti previše pametan da bi nešto perija napravio dobru sliku, ali ta slika nema težine, nema, ako ona ne ispriča priču, ako nema emociju, džabati sva tehnologija i sve, ako ti nemaš to u sebi, to se s vremenom dobije, jel? Tako da, bit će posla za dobre fotografe, će uvijek biti posla. Ti voliš da se upoznaješ sa, pa uslovno rečeno, modelima koje fotografišeš? Pa moraš, ako želiš fotografirati dušu modela, ti trebaš spoznati šta je duša te osobe, sad će neko reći šta on sad priča, hoće ispast pametan, ali nisi ti isti ako ja sad fotografiram tebe, i ako nisam stvorio neku konverzaciju s tobom, ako nisi, ili ako ima situacija kad ne možeš stvoriti konverzaciju, onda neki teleobjektiv iz daleka uvatiš najbolji moment koji ti procjenjuješ da bi mogao prikazivati osobnost te osobe, jel? Ali jako je bitna ta konverzacija, da izvučeš iz osobe ono što ta osoba uistinu je, ili možeš jednu osobu slika 100 puta, ispašće možda različita, dok ne uvatiš tačno ono što želiš prikazati. To rijetki imaju taj šmek da mogu fotografirati, što se kaže, baš se tako kaže, fotografira dušu čovjeka. Kako to ispadne? Ti njima priđeš i onda ti oni šta traže, novac, ili naprosto su sresni što si privukao njihovu pažnju? Sve zavise, negdje traže novac, to ne volim da mene neko zbog novca, prvo ta neka mjesta gdje vas neko dovodi kao neku agenciju, gdje vas neki ljudi čekaju obučeni da ti fotografiraš, to nema smisla da fotografiram. To niti želi, niti hoću fotografirati, sam traže svoje modele koji nisu tu radi tebe, nek se ti zatekao njih i onda konverzaciju provaš do te situacije da ih fotografiraš njihov bitak, ono što oni jesu. Plaše li se povremeno recimo ti narodi koji nisu toliko tehnološki razvijeni, koji imaju neka tradicionalna shvatanja, da ćeš im možda i dušu ukrasti? Jesu, Židovi ne vole da ih fotografiraš, recimo u Južnoj Americi, one čolita bake, oni su onako dosta praznovjerene, pa vjeruju raznorazna vještičarenja, pa prodavaju one amajlije s onim fetusima, ljama i to sve, kao operiš u nju fotoaparat kao da si vraga operio u nju, skriva se pa te gađa nekim krompirima ili nešto. Tako da ima neki naroda koji se sami bacaju pred objektiva, ima neki naroda koji bi te narađe ubili ili traže odmah novac, ili ne znam, u Africi isto ne žele svugdje da ih fotografirate. Sve od naroda do naroda, zavisi gdje si. Imali smo priliku pre nekog vremena da gledamo u ovoj sveopštoj krizi migranata fotografiju jednog dečaka koji je mrtav na obali. Kako uopšte kotiraš te fotografe? Da li je to zapravo neki istorijski trag ili je to želja za samopromociju? To je teška tema, znaš, ljudi općenito koji rade ratnu fotografiju, tako neku stresnu fotografiju, s vremenom se ili ostave fotografije tog tipa ili ne znam, probiju na mozak ili završi na nekim ljekovima, to je teško se nosi sa nekim tako situacijama. Bila situacija s onim likom koji našao na još jedva živuće dijete koje leži na i da jesti. Izvršio je samoubistvo. I on je fotografiraju, pa je vjerojatno nakon toga išao pomoć ili nešto, on se cijeli život pitao da li je trebao prvo pomoć, pa onda fotografirati i nije se mogao nositi s time i on se ubio. Tako da ja sam slikao veliki požar koji je zahvatio Split prije par godina i stvarno je prijetila kućama, gorile su kuće, prijetile životima i onda na kraju sam shvatio da je, bacio sam fotoaparat, išao sam spašavati neko kuće, štene iz onog boksa, vadit, provaljivati, znaš da ono, na kraju su bili bitniji životi od te fotografije. Ali ako možeš zabilježiš nešto što će opomenuti nekoga je potaknuti na razmišljanje, ono, podržavanje, fotografiranje ako treba i tog mrtvog djeteta, ako će probuditi nekome svijest, ali ne da fotografiraš to djete da bi ti dobio neku nagradu i da bi ti sad dobio neku medalju, jer mi je to ono prelazak preko leševa, jel? Ali ako će mijenjati nečiju svijest, onda je to po meni prihvatljivo. A koliko se danas radi ti stvari, radi samo promocije, trenutno je aktualna ta situacija u Australiji, gori pola kontinenta. Mm-hmm. I onda ljudi šeruju te slike i pišu tipa za svaki vaš lajk po $1, na kraju se uplate $2,000 na 5 miliona lajkova. Pa da, da, većinom danas su ljudi postali nekakvi borci s društvenih mreža. Evo, sajmo situaciju, opet se ponavljam, neka pucnjava po Splitu, nekoliko poginulih, Kalašnjikovi, ovo ono. I onda ti ljudi, dobro ih je taj dečko pobio i oni su bili dileri i neka samo tako nastavi, ali ono, oni pišu to iz udobnosti svojih soba, znaš. Pa gledaj, majmune jedan, ti sutra tiraš moje dijete, ako ima neki problem, da uzme Kalašnjikove, da ubije, ne znam, nekoliko ljudi i da to moje dijete završi 23 godina u zatvor, jesi ga ti natjera na to ili ga ti mu, ono, super je, on je neki pravednik, ovo, ono. A isti takvi ljudi nisu, ne znam, bili toliko bučni kad je trebalo spašavati, ne znam, reagirati na neke druge društvene nepravde kad su se, ne znam, dogodile društvene pljačke, privatizacije, kad se nekoga izbacivale stana, kad se dogodilo bilo šta društveno nepogodno, ti si i dalje bi iza te tastature. Ali sad kad treba, ne znam, biti heroj i nagovarati druge da ginu za tebe, onda ćeš tirati nekoga, jele, iza udobnosti svoje tastature da uzima pušku za tebe. Prema meni ti internet ratnici mi se gade na takav način i to uopće ne podržavam. Treba se boriti da ovo društvo bude bolje, da budemo bolji kao ljudi, kao, ne znam, društvo, čovječanstvo, ali da nagovaramo djecu da ubijaju jedni druge. Uglavnom, jako mi je loše to kad je neko iza tipovnice vrši nekakve revolucije, ajmo reći da nisam pobornik toga. A zašto uopšte danas imamo toliko tih, recimo, internet ili ratnika ili komentatora koji zapravo svojim angažmanom promovišu neke pogrešne stvari? Imao sam, dok sam dolazio danas u Beograd, na intervju sa tobom, pročitao sam o nekih dvoje skroz nebitnih i beznačajnih ljudi. Jedni ih osporavaju, drugi ih hvale, ali zapravo im dižu popularnost. Ne znam, to su neki novi trendovi, to je jednostavno tako. Koliko god mi sad o tome raspravljali, takvi su trendovi, ne znam šta ja ti kažem, ali uglavnom, prvo dolaskom društvene mreže i pojavu interneta su i budale dobile pravo glasa. Dakle, da sad nema Facebooka, Instagrama ili nekih ostalih društvenih mreža na koji se mogu formirati neki istomišljenici, ne bi bilo danas ni kluba ovoga, kluba onoga, ne znam, ono, ravnozemljaša, ovakvih, nekih sekti, ne znam. Jednostavno, ne bi se ljudi tako lako grupirali, neće sad slati pisma jedan drugome pa se negdje nalaziti. Puno više su dobili pravo glasa, jednostavno budala je bila uvijek, samo pojavom interneta i društvenih mreža je to postalo izraženo i svak može reći svoj glas u tom bespuću interneta i to je ta internet demokracija, ti društvenih mreža, to je neminovnost. Da nema društvenih mreža nikada ne bi zapravo ni dobio tvoj kontakt. Pa sigurno, ne ti bi ja mogao svoj rad prezentirati na kvalitetan način da nema toga, tako da on ima svoje dobre i loše strane. Danas si fotograf za Nacionalnu geografiju, ako ne grešim. Nisam. Kamo sreće da jesam. Nacionalna geografija je objavljivala više mojih fotografija i radova, ali nisam, pogotovo na Balkanu, se ne živio tako časopisa, National Geographic Hrvatska i Srbija, mislim da su odvojeni. Oni funkcioniraju više manje copy-paste na američki strani tekstova, rijetko kad su autorski radovi. Međutim, radim za Meridijana koji se čitaju u školi, koji su najpoznatiji hrvatski časopis, Hrvatski National Geographic su praktički, i Place to Go koji ima franšizu od Amerike, ja mislim da su čak i ovdje do Srbije, ne znam, izlazili ovdje, nisam siguran. Dakle, koliko je uopšte teško, recimo ideš na putovanje, baviš se fotografijom i praviš zaista fantastične slike, da živiš samo od toga i da zainteresuješ ljude za to, jer kao što si rekao, ti ćeš doći iz Čilea, Kambodže, Venecuele, i rećeš da zapravo nisi imao ni susret sa nekom gerijom ili gerilom, da nisi usput pokupio triper ili nadajte se Bože šta. Prvo sve to skupa posložiti da bi, da bi sve to napravio, trebaš biti izuzetan fanatik. Ja nekad vjerujem da imam energiju 10 ljudi. Da li ću izdržati takav pritisak, ali ne znam, jednostavno ja volim takav način života i drugačije ne mogu, ali samo shvati jednu stvar da ti trebaš pronaći nekakve novce za put, ti trebaš napraviti plan, ja znam napraviti plan od 40 dana, skoro svaki dan dištar prilike, pa naći lokacije, naći smještaj, naći fiksere koji će ti pomoći, doći na teren i sad zamisli, ja sam toliko lud da sad u ovom trenutku radim i fotografiju i video istovremeno. Znači, sad ti tu piješ tu vodu, ja te opalim fotografski par puta, nakon toga okrećem video mod i provlačim to i video. Znači, ja radim fotografiju i video istovremeno. To kod se god bavi s time, reći da je to nadljudski napor, to samo psihopati mogu raditi. Istovremeno radi video za YouTube i za neki dokumentarac, možda nekoj televiziji i fotografiju. Prioritet dajem fotografiji još uvijek. Taj materijal treba sabrati, donijeti kući, obradi sve te fotografije, inače donese par tisuća fotografija, od toga je ostane par stotina za prezentaciju, od tih par stotina je zabrem 20 za izložbu i od tih 20 za izložbu odabrem 3 koje su za natječaje. To šalje natječajima. Fotografije za izložbe treba printati, je li, obraditi to, stavljati u okvire negdje, onda ići po Hrvatskoj, negdje u regiji, radi neke izložbe. To ti odnosi, nešto priča koliko vremena, pa napravi fotomonografiju, printa se u Kragujevcu, Zlatni vez, moj prijatelj, drži to, donio sam to u Hrvatsku. Treba napraviti neku grafičku pripremu za to. Di su putopisne tribine, predavanja, diljem Hrvatske radi, nego što je po Bosni, kažem ti, pozivam sam sebe, rado bi u Srbiji napravio negdje. Sve to uzima neko vrijeme, inače ja sam otac i 2 djece, radim još i drugi posao, ali sam ga prilagodio da ima onako dosta vremena, pa ja to nekako stignem, to izgura sve, ali ti izuzetno veliki fanatik trebaš biti da to sve posložiš. Samo da na terenu fotografiraš i snimaš video istovremeno, to je biti totalna lud čovjek. A kamoli to poslije onda u montaže spaja taj video, pa to stvarno trebaš biti bolestan. A kada radiš tu selekciju fotografija, ti naravno eto doneseš 4-5 hiljada, postaviš njih 20. Ostavim ja njih, od tih 4-5 tisuća ostavljam, njih 1500, ne brišem ja sve, maknem pola i onda kada radim tu selekciju na 20, to je ko da kidaš sebe prste, ako se neko naš, moraš ne izbrisati, ali ne staviti u tu selekciju od 20 best, to je muka Isusova, onda više od buljenja u taj ekran, više ne znaš šta je realno, šta nije, pa tražiš savjet od nekoga, pa da li ti je bolja ova, da li ti je bolja od crno-bijela, to je stvarno ludilo, ali uspješno se nosim sa svime time, kada te, sad sam na putovanju gastrotematike, radim na YouTube-u te gastropriče, u kojima dokazujem ljudima da zapravo je sve pozitiva, ali gledano kroz hranu, recimo zadnji je taj gastro video od Harija do Šuljage, znači od Harija u Travniku teče u Abđince do Šuljage u Užicu, preko, 1000 nešto komentara, niti jedan, nikome nije opsovao majku, srpsku, hrvatsku, albansku. Znaš, sve je spojila neka hrana, ne kažem da ja sad radim hranu, neko malo Jugoslaviju, Nešto nije u redu. Ali sam izvlačim sve te neke pozitivce iz tih priča i lagano kroz neku hranu, radim taj neki gastroputopis i ljudima to super, sad im guram YouTube kanal, isto tako je. Ali dobro, doćemo na tu priču. Ali uglavnom, vraćam se na to, ovih tjedan dana sam sad na putu. Krenio sam upravo u priču iz podcasta u Zarajevu, podcast Inkubator ponedjeljak, išao u Banja Luku, napravio prilog o Banja Luci, pa o navijačima u Banja Luci, o gastrovu u Banja Luci, o rijeci Vrbas, pa otišao u Salaše, mađarski Salaš kod Subotice, 137. Salaš kod Novog Sada, vlasnik Splića, jedan moj zemljak, došao sam sada u Beograd, nakon toga na ovaj podcast, večera ćemo otići malo na Skadarliju, malo snimiti tu Bojimsku četvrt, ujutro Kavan, Kalemegdan i paljba za Split preko Bosne, u Zenicu ćemo svratiti isto do neki, mislim da se zove Bešlić, kako ne zovu, do neka Čevabljinca kultna, dole zovu sa Bosanci, niste bili kod nas, Tako da, evo, 7 dana sam na putu, uvijek je neko događanje. Šta si naučio za tih 7 dana? Za 7 dana da postoje, što sam znao i prije, da postoje dobri i loši ljudi, Šta drugo, samo privlačeš sebi te dobre i dok se god grupiram ti dobri ljudima, svi su mi dobri Srbi, dobri muslimani, dobri Slovenci, da ne nabrajam sve koji šta, razumiješ, kad se grupiram ti ljudima s budalama, ne želimo posla i gotovo. došao si ovde i pokazivao si neke slike, ja sam očekivao, rekao sada su to fotografije za nacionalnu geografiju, ono fotografije ćevapa i hrane. Kako si da uopšte došao na tu ideju da radiš prilog o tome? Pa čisto zato što volim ovu regiju i kroz taj prilog o toj gastronomiji, a i bit će strašnih priča, bit će tu makedonske, crnogorske kuhinje, neće, to samo bit ćevapi, to je sad i nikad više ćevapi, sad su bili salaši, pa mađarska kuhinja, pa će biti slovačka. Uglavnom, kroz tu priču pričamo priče o ljudima i najmanje hrana bitna u tome svemu, u tome je zapravo bitna taj ljudski faktor da još ima ljudi i kroz tu priču gastronomije prikažeš i grad u kojem si, i ljude, i sudbine, i sve, tako da je ono, to je čak jedna gastroputopisa, ajmo reći, ono. Ali osim toga radit ćemo i mitove Balkana, još ćemo par ti neke stvari rade po Balkanu, ostale su svjetske priče i retro radim na YouTube-u, sve nostalgijske priče iz generacije XY, znači generacije od 60-ih. Šta ti najviše nedostaje iz te generacije? Pa ne znam šta mi nedostaje, nostalgija je jedna zajebana stvar koja je svima nama super kad smo bili djeca. Naravno, sve ono loše što smo doživjeli, ratove i sve to, razumiješ, svako mi njegovo djetinjstvo drago i dobro, ono, sva ta druženja, sva ta nevin pogled na svijet i na život, svako se rado sjeća to djetinjstvo, nam je super, snimali smo, kao mi kažemo Franje, vi kažete klikere, špekule, ne znam, ta prijevozna sredstva, ponice, šta smo jeli, kinderlada, ovo, ono, Franje, bengalke, petarde, sve one igre, sličice, panini, kolekcionari, sve ćemo to obuhvatiti u jedan retro serija. Onda red putopisa, red prirodoslovne stvari, red avanturizma. Znači, želim da mi kanal bude jedan od, pa nepretencijozno tvrdim, jedan od najzanimljivijih kanala na Balkanu, ali za onu zrelu generaciju koji nisu tipa, ponavljam, djeca koja prate recimo Baka Prase ili ne znam, neke druge stvari koje nisu moj domen. Znači, ovo sve ovo, ne kažem da je to loše, ako djeca to vole, ne gledaju to, zašto ne, ali ovo je jedan bazen nekih srednjih ljudi ili naše generacije ili ljudi koji za njima nešto više, želim da bude YouTube ono, jedan od uspješnijih na Balkanu. Ja sa tobom malo prelazim sa teme na temu, ali toliko si putovao da te ne mogu smestiti u jedan kadar priče. Spomenuo si to za hranu, o čemu ljudi pričaju, recimo svi ste različite nacionalnosti i onda se nađete za istim stolom, podalite ručak ili večeru, popijete neku dobru rakiju. O čemu se tu priča? Pa, zaobilazimo više manje politiku, znaš, nema smisla, se vraćamo na to, ali opet na kraju dođeš do nekakvih ljudskih sudbina i svima je zapravo žao što je uopće došlo do neke stvari, neka nacionalna država, neka svega, ali opet izađe iz svega toga i nešto ono, i nešto lijepo što je nekad bilo, ne kažem da je taj komunizam, da je donio nešto dobra, ta Jugoslavija bila dobra. Ona je sama po sebi bila na lošim temeljima od početka, ali ono, bilo je neki dobrih stvari, ono, se ljudi sjete, znaš, ono, kad se bio napterećen novin, oni, onda se, ono, pronađu u svemu, onda opet dođe na temu, taj nesretni rat i to sve, ali, svi su ljudi više manje, ima dosta dobri ljudi, sa svih strana, kod svih nacija, narodnosti, vjeroispovijesti ima jako dobri ljudi, ali nismo baš vele pametni, budemo realni na ovim prostorima. Vode nas loši ljudi, povodljivi smo. Ne kažem da su ljudi na Balkanu zločesti, ja sam doživio puno zločestiji ljudi vani. Puno zločestiji od nas. Ja u Splitu, znam da moji ljudi zajebavaju, kada nešti ko će ti provaliti Fiat Punto, iako nije više pio Fiat Punto sa Renault Senica, opet star 10-15 godina, ali nebitno. Ja u životu nisam u Splitu zaključio auto. Već u Sarajevu, prvi put kad sam došao, razbila na prozoru kazetofon. Znaš, ono sve zavisi, ali ono, Sarajevo obožavam, meni to je jako drag grad. Ali ja se u Splitu osjećam jako dobro i ne smatram, ne znam, da trebam zaključati auto. A recimo dođe u Brisel koji je glavni grad, ono, ne znam, Europske unije, čega, koji je Strasbourg, šta je, ali uglavnom Brisel koja je predstavnica Evrope, ono, raznorazni bande, polici, otimanja lančića, svega, ono, getova, toga u Splitu nema, ono. I u mnogim gradovima, gledam po Bosni, gledam po Vojvodini, po Srbiji, ono, ljudi normalno žive svoje živote, ono, i da nije bilo tog rata, ne znam. Ali povodljivi jesmo, poprilično smo glupi, svi ovdje na ovim prostorima u prosjeku, i bojim se da opet svi mi govorimo kako nam je teško, kako nije trebalo doći do toga i nije trebalo, ne ulazeći sa u kako je počelo, šta je počelo. Mislim da bi opet sutra da zazvone neke ratne trube, da bi opet to naružala se, pucala jedni po drugima, Tako da nije mi jasno čemu to se skupa. Onda bi opet za 50 godina pričali kako smo budale. Kako smo budale. Nikako da se zvuče ta nekako... to je ta evolucija svijesti o kojoj pričam. Nama će treba možda jedno 100 godina da dostignemo tu neku evoluciju svijesti, da počnemo razmišljati kao recimo Norvežani, Finci ili neko. I onda vjerojatno neće birati to. I to će biti to. U Splitu ne zaključavaš svoj auto, kao što si rekao, još ti niko nije niti obio, niti ti je šta odneo iz njega. Da li je možda problem neka globalna paranoja gdje mi ne očekujemo više da nam komšija može nešto dobro učiniti, već da nas mora sabotirati? Vi imate VKV, kaže, nekome sabotira. Nekome sabotira, možda Srbi, možda. Pa ne znam šta bi ti rekao, je neka globalna paranoja, non stop neki terorizam, non stop nešto. Ja se tako opušteno osjećam svoj Splitu, da ali opušteno se ja osjećam, ne znam, ovdje u Skadarliji, ovdje kod vas ili negdje, ne znam, ne diram se u nikoga, ne tražim probleme, problemi mogu doći, može mi neko prepozna ko bivše navijače, pa mi razbi neku flašu u glavu, Takva karma, takva sreća, ako je suđeno tako da bude, bit će, ali probleme ne tražim i pružam ljudima ruku, pokušavam biti čovjek prije svega, ali na budale uvijek naiđeš, iz naše, s vaše, s njihove strane. Kažu da u Americi imaju tri neka nacionalna straha, jedan je da ih udari asteroid, drugi je Rusi, a treći je eventualno neki terorizam. Kada bi mi izgubili te bespotrebne i sulude strahove, da li bi nam onda i političari bili potrebni? Ne bi nam bili političari potrebni i mi ne žele da se mi osvijestimo, da dođemo to stanje svijesti, jer ona ne bi, nipošto nam ne bi bili potrebni. Može demokracija, može bi internet demokracija, ljudi jednostavno mogu pritiskom dva dugmeta, dobro sad će neko će hakirati, pa će ti šta bi bilo kad bi bilo, ali ljudi mogu, 4 milijuna Hrvata, 4 milijuna opcija za pritisniti neko dugme, sad glasanje, se gradi ta cesta, ajmo 4, ne treba ti niko donosi odluke umjesto tebe, jednostavno svijet može drugačije funkcionirati ili barem može zabrati poštenije političare, ako ikako može, ali ovo sad što se nama događa na ovim prostorima, to je nevjerojatno, lopov do lopova, ne vidim, svjetlo na kraju tunela, ne pratim toliko vašu scenu, ali ovo u Hrvatskoj dole, ne znam. A veruješ li možda da smo i mi sami, da su naši političari, tačnije refleksija naše većine? Mi stalno, sad te ja prekidam, izvini, mi stalno kukamo na naše predsjednike i na opoziciju i na vlast, a na kraju mi smo ih izabrali. Jesmo, ja često kažem, pogotovo na lokalnoj razini, mi Splićani imamo vlast nakon kako smo zaslužili, pa nisu ti ljudi došli na vlast, samo tako što je neko... što su oni tijeli svojom samovoljom, pa neko ih je birao, neki glasovi stoji za toga i uvijek ponavljamo iste greške, tako da, ali što je najtužnije, kod nas i ne vidi, vjerojatno ni kod vas, ko bi neko treba sad pošten doći, nema neke opcije za koju neko mlad, normalna, osvješćen može reći, ovi je dobar, ali ne samo što je on dobar, nego on ima stvarno vojsku, pozitivni ljudi koji će napraviti neke promjene, možda bljesne neki pozitivac, ali to je samo neko ime, iza njega opet ta cijela vojska, neki lopova ili neki nepouzdani ljudi, to je jedan začarani krug, jednostavno treba jedna evolucija, treba će 100 godina, po meni najmanje. Misliš li da jednog dana možemo doći do nekog nivoa svijesti da postoji utopijsko društvo? Gdje je sve savršeno, gdje nećemo sabotirati jedni druge, gdje nećemo napadati susjedne zemlje radi resursa ili... Pa mislim da može. Mislim da može. Jednog dana se može doći do takve razine svijesti da ne kažem nužno da će ljudi biti dobri ili zli, ali jednostavno, ne kažem sad, ne isprani mozgova, ali može se doći do toga da ljudi shvate da je bespotreban rat i da se može savršeno dobro živjeti, da se jebe ikoga za ikoga, svak živi svoj život, svakom je super, ili ljudima kad je super i kad im mogu raditi sve što je volja, da ne ugrožavaju drugoga, ali kad im omogućiš sve da su sretni, možda neće biti potrebe za ratovima, za niče. Ako onda potencira stalno one priče, recimo Kain i Avelj, imaju dva brata pa onda jedan ubije drugoga. Ne znam šta bi ti rekao, ni te teorije o tim nekakvim, da postoje ti neki ljudi koji vladaju svijeta, ne znam, sve to moguće, sve možda i nije, ali da se ljude umjetno diktira kako će raditi, kako će oblačiti, da ih se non stop filuje nekakvim negativnim vijestima, da budu u stanju to nekog stresa, opreza, to se ciljano radi, zašto se radi, ali sigurno se radi. Postoji li možda tu i neka vrsta bežanja od odgovornosti? Ako ja prihvatim da neko drugi upravlja sa svetom, onda ja zapravo nisam kriv za sve gluposti koje se dešavaju i nema potrebe da delujem. Pa vjerojatno da, vjerojatno da. Šta je za tebe najveća pošast ovog modernog vremena? Najveća pošast ovo moderno vremena, pa ne znam se šta bi izdvojio, da sad pošast. Ne znam točno. Ima li nešto što bi možda oterao u mater sada sretneš? Pa prvo smatram da ovakav način funkcioniranja opće politike i toga svega, da je krivo postavljeno sve. Iako smatram da postoje neke demokracije koje su izvukli najbolje iz svega, ali tipa nekih, uvijek ih uzimam kao dobar primjer, ta Skandinavija, recimo oni su kao kapitalizam, što ono kao taj troli kapitalizam, ali boga mi sad i nekim građanskim pravima, s ljudskim pravima, socijalno osjetljivim, znaš, ono nije ono američko tipa, ne znam, ti slomiš sa bedro, nogu, ovo, ono, dođu ti milijarde, ono, troškova, jeli, znači oni su ti koliko vrijediš, toliko ćeš i zaraditi, ali opet i oni koji nije sposoban da zaradi nešto, ima mogućnost da živi dostojanstveno, ono, i ako mu se nešto dogodi da ne mora zadužiti rodbine da bi se izliječio, ali, ne znam, može sigurno, recimo, sljedeći taj skandinavski primjer, može društvo biti sigurno bolje, ali sad šta bi točno, pa ne pada, možda sam umora sam. Koji aparat koristiš? Canon PD Mark 4. I kada uzmeš svoj? I ja kad ne želim uopće raditi s njim, kad želim biti slobodno uzmem mobitel. Obično, često ljudi pitaju čime želiš, šta da uzmem, šta da uzmem za fotografiju, ja propitam šta slikaš. A kako misliš, pa ja govorim, ako slikaš sport treba ti brzi aparat, teleobjektiv, ako snimaš pejzaža treba ti širokokutni, pa ja onako malo za sebe, uzmem mobitel, sine, uzmem mobitel i to je to. Danas imaš nekoliko, preporučujem Huawei P30, meni on super, ali imaš i više vrsta tih mobitela i ono, ne treba ti nikakva tona opreme ako ćeš ti raditi neki selfie, to su vrhunske fotografije. Ono. A za neku zbiljniju stvar, ono, još i dalje dužim staru školu Canon 5 Mark 4, iako sad lagano dolazi Aerovi, dolaze ovi Olympusi bez zrcala i fotoaparati koji su kudi kamo lakši, koji imaju autofokuse, radiš neki portret, on ti automatski fokusira na oko i prati ti se udaljaš, on ti prati udaljenost, tako da ti praktički uvijek si on oštari u fokusu. To su sve prednosti ti novi aparata. Kada uzmeš svoj Canon i kada namestiš jedan ugao ili jedan kadar i kada promeniš na nekoliko fotografija brzinu svjetlosti, šta se desi, ili brzinu zatvaranja, oprosti? To je ona priča o realnosti fotografije. Znači, kažem, kad sam bio mlađi, vjerovao sam da je fotografija istinita i samo istinita i normalno da je istina koja tebe sad slikan tu s tom čašom, tom kamerom, to je tako kako je, jel? Onda dođeš malo u neke godine di ono, mislim, već sam par puta ovo ispričao na ovakav način, ali ono zgodan primjer da kažem. Recimo, dođeš u neke godine kad shvatiš, ne znam, dvije vojske ratu, jedna protiv druge, i kako može biti objektivan službeni fotograf ove vojske i ove, naravno svak s njima, onaj kadar ko njemu paše, u ovom kadru se vidi ova čaša, tebe uopće ne vidi. Znači, ako fotografiram ovdje, ja sam predstavio samo jednu čašu, u ovoj situaciji si ti, kamera je čaša. Ti predstavljaš ono što želiš, fotografija je laž, fotografija je manipulacija. To moraš biti shvatiti, ne postoji istinita dokumentarna fotografija. Kao što ne postoji ni realna stvarnost koja je istinita, sve ovisi o promatraču. Dakle, kad smanjiš brzinu ili povećaš brzinu zatvarača i slikaš, uvijek je dobar primjer taj slap neke rijeke, i sad povećaš brzinu okidača, dobivaš zamrznuto svaku kap toga slapa, sve je zamrznuto, sve u fokusu, sve je kristalno čisto. Kada smanjiš brzinu za puno, ne znam, do sekunde, dobivaš ono baršunasti slap koji je ono totalno drugačiji od ove prve. Usporediš te dvije fotografije, slikane sa istog mjesta, praktički skoro isto vrijeme, ono par sekundi razlike, fotografiraju ih isti fotograf, znači sve isto oprema, ono potpuno dvije različite fotografije. Koja je fotografija po tebi istinita od te dvije fotografije? Obje. Znači ti si ta koji kreira stvarnost, znači objektivna stvarnost ne postoji. Ono. A da li je... Kao što ne postoje ni boje. Kao i postoje i ne postoje, isto kao što u glavi, kao što ne postoji ljubav, ono i postoji i ne postoji, ono, sve je u oku promatrača. Također to i znači jedan vid posmatranja. Da. Da li je problem što recimo ljudi na Balkanu, ali konkretno u Hrvatskoj i u Srbiji, sa 15, sa 25, sa 50 ili 70 godina stalno gledaju na jednoj istoj brzini zatvaranja. Pa je. Uvijek ista brzina zatvaranja, ne rade promjene u svom životu i uvijek se vrti sve na isto i onda uvijek kukamo, zašto ona je slika ista, Ne rade promjene, nismo hrabri za napraviti neku promjenu. Dobar primjer, ja? Ti si govorio danas hrvatski, ja sam govorio srpski, pa smo se razumeli. Nije nam trebao prevodjec. Nije nam trebao prevodjelac. To je bilo top listan realista, kad bi nas prnja Hrvat, Bosanac, Srbin, onda danas ćemo ići u kino, šta kaže ovaj, on kaže danas ćemo ići u bioskop, znaš sve slične stvari, ali kao ne razumijemo se mi dobro, normalni mali ljudi se kuže, ali očito ovim velikim igračima, političarima nije u interesu da se razumijemo, da budemo normalni ljudi. Nadam se da ti nisam oduzeo puno vremena i da te čeka dobar provod u Skadarliji. Pozdrav svim pratiteljima Balkan Info i ako poželite popratite moj YouTube kanal Jurica Galić Juka, bit će mi drago, imat ćete što vidjeti što nije samo iz hrvatske priče nego iz cijele regije. Nadam se još jednom da ćemo se vidjeti. Vidjet ćemo se, zašto ćemo se nego vidjeti. Poštovani gledaoci, pratili ste intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.